Moje ime je Tomas Kezele, a vi pratite podcast Bez pauze. Dobar dan! U još jednoj epizodi podcasta Bez pauze. Danas imamo jednu specijalnu gošću i razgovarat ćemo o ozbiljnim temama. Trudit ćemo se biti što manje onak baš namrgođeno ozbiljni, ali teme su jako bitne. Ono što se danas razlikuje od prethodnih epizoda je što ćemo danas podcast live skratiti na recimo nekih pola sata. Više kao teaser, pa da vidimo koliko će vas doći pogledati to kasnije tijekom tjedna kad pustimo video. Današnja gošća je moja prijateljica iz osnovne škole. Išli smo zajedno u osnovnu školu Ivan Goran Kovačić i nismo se vidjeli jako dugo. Dunja Macoko-Drvar, ravnateljica Uprave za klimatske aktivnosti u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Razgovarat ćemo o klimatskim promjenama, o tome što država može napraviti, što država radi, što Europa radi, što svijet radi, što mi možemo napraviti sami, što je izuzetno bitno jer svatko od nas nosi neki svoj teret i odgovornost kao i prava. Dunja, dobrodošla. Hvala lijepo, još bolje te našla. Stvarno se nismo dugo vidjeli i baš me razveselio. Mislim, danas društvene mreže dozvoljavaju da se gledamo i kad se stvarno ne vidimo. I pratim što radiš. Posebno me intrigira onaj tvoj post za Sisvete. Doći ćemo i do toga. Potpuno razumljivo, ja imam isto te neke probleme. No za one koji te ne poznaju dobro koliko sam ja te morao upoznati jer sam istraživao malo o tebi još. Ti si našoj zajednici ovdje poznata ponajviše kao meteorolog, kao prognozer vremena koji je ispravan način, ali te trkačka zajednica poznaje kao jednu od svojih jer trčanje je tvoj... Ispušni ventil. Ispušni ventil, odlično. Svako ima svoj način. Dunja, reci mi od DHMZ-a do danas, do ravnateljice, zvuči stvarno impresivno, prošlo je puno vremena, što zapravo potvrđuje da mora postojati taj neki rast, uspon, da si prošla puno stepenica i ovo je ogroman zalogaj, ne velim prevelik za tebe, nego je stvarno ogroman i strašno bitan. Reci mi, od DHMZ-a do danas svašta se dogodilo, televizija nekoliko. Je. Pa puno kilometara u nogama, da, to zapravo se može. Sve što si rekao može se svesti na to da se kaže puno kilometara u nogama. Da, stvarno je, i to je jedan ozbiljan trail, sa puno izmjena tempa. Puno izmjena tempa i puno uzbrdica i tak. Da, ali zapravo je sve išlo nekako prirodno. Zanimljivo je da, ja sam se valjda često me pitaju zapravo u intervjuima i tako, kad si znala da hoćeš biti prognostičar, kad si znala da se hoćeš baviti meteorologijom, onda ja kažem da se to dogodilo tamo negdje srednja škola, pa sam se odlučila da bi studirala fiziku, jer moraš studirati fiziku da bi završio meteorologiju, naime meteorologija je grana fizike. I nekako u vrijeme kad sam ja studirala je bio neki džir da kad završiš faks radit ćeš ili na DHMZ-u jer je to zapravo bilo jedino mjesto ili skoro jedino gdje su se zapošljavali meteorolozi ili u kontroli zračne plovidbe gdje isto tako postoje meteorolozi koji se bave zrakoplovnom meteorologijom. To je neki prirodni put većine meteorologa bio tada, međutim kad sam ja krenula sa prognozom i tako, počela se razvijati zapravo meteorologija kao znanost i počela se širiti u različite spektre i privrede i uopće u društvo. Tako da je puno recimo tvrtki
shvatilo da im dobro dođe nekakav meteorolog koji im može pomoći u njihovom poslovanju, pa u različitim agencijama, institutima gdje su se neke stvari računale i tako dalje. Tako da se ipak širio taj jedan prostor gdje meteorolozi mogu raditi. A ja sam se usmjerila više u tu medijsku meteorologiju s obzirom na to da mi je dakle, primarna bila prognoza, kao što si rekao i sam, znači prognoziranje vremena u medijima. Naravno, bavila sam se ja prognozom i u DHMZ-u, dakle u operativi, operativnom prognozom za sve segmente društva, zajednice i gospodarstva, što radi Državni hidrometeorološki zavod, ali nekako je bio taj medij tu dosta, ajmo reći, privlačan i taj način zapravo da se ljudima prenese ta kvalitetna stručna informacija na jedan adekvatan način. Kako su polako ulazile i društvene mreže i jedan sasvim drugačiji način komunikacije prema društvu, onda se mijenja i taj tvoj neki način kako komuniciraš i prognozu. Jer više nije prognoza samo one 2 minutice poslije dnevnika ili prije dnevnika ili kad su već bile, nego na različite načine komuniciraš, između ostalog i preko Facebooka i svih ostalih društvenih mreža i tak. Znači, širi se jedan spektar načina kako moraš naučiti komunicirati da bi adekvatno prenio tu informaciju. I onda su došli mobiteli, svakoga je dobio u svoj džep i svako u svom džepu danas ima prognozu vremena zapravo na tom mobitelu koja je čak i puno preciznija od one koju ti dobiješ na televiziji. Jer na televiziji one 2 minute zapravo prognostičar mora reći kako će vrijeme biti generalno u cijeloj Hrvatskoj, vrlo općenito, a ti danas ubodeš jedan kvart u Zagrebu i kaže ti aplikacija kako će biti vrijeme u tom kvartu. Znači, nekako je meni prirodno me vodio taj moj posao u taj neki, shvatila sam da više ne trebam građanima da bi im rekla da će sutra u Zagrebu, ne znam, biti 2 stupnja temperatura, da će padat kiša ili snijeg ili ne znam šta, nego da im trebam zapravo da im pojasnim zašto, kako, šta se događa, ne znam, u tom nekom kontekstu zapravo oko vremena i tak dalje. Nekak, valjda sam, šta ja znam, sazrijevala, rasla sa tim načinom kako se i ta moja struka mijenjala. Ne? I onda mi je postao odjedanput zanimljiv taj klimatski kontekst, koji zapravo u nekom trenutku, po mom osobnom mišljenju, prerasta ovaj svakodnevni vremenski. Jer je postalo jasno da klima preuzima i da se stvari mijenjaju i da se vrijeme mijenja i da se vrijeme počelo ponašati drugačije s obzirom da klima se mijenja. I zapravo me puno više počelo zanimati taj aspekt posla. Dakle, ne samo prognoziranje vremena sutra ili za 10 dana ili za mjesec dana, nego baš taj kontekst klime i toga svega što nam promjene klime donose. Tako da je nekako prirodno išao taj moj interes i usmjeravanje zapravo prema klimi i prema komuniciranju klimatskih tema i klimatskih promjena. Između televizije i ministarstva, odnosno Uprave za klimatske aktivnosti, imala si senior ekspert u društvu za oblikovanje održivog razvoja. To je jedna udruga, da. Okay. Da, to je jedna udruga. Zapravo sam u tom trenutku ja odlučila da više ne želim raditi na televiziji. Opet je bio nekakav moment gdje sam zaključila da sam sad sam dosta govorila, sad moram malo raditi tu klimu. Jel? Znači, to je bio neki drive gdje sam ja rekla više stvarno nema smisla da samo pričam. Sad smo dosta pričali, ljudi su shvatili otprilike šta se događa, odnosno shvatili su oni koji žele shvatiti, koji uopće imaju mogućnost da te stvari percipiraju. I sad se ja idem primiti posla. I onda sam tražila nekakvu mogućnost gdje bi to moglo biti. I pružila se ta prilika da se pridružim toj udruzi gdje sam radila kao taj stručnjak. Zapravo je to kratko trajalo, samo 6 mjeseci sam bila u Doru. Da. Sada si ravnateljica. Još jednom svaka čast i čestitam. Vjerujem da je zasluženo i vjerujem da puno toga još je pred tobom da i opravdaš taj tvoj hire. ali držim ti fige, vjerujem u tebe jer ono što ja uvijek kažem, ljudi koji dođu ovdje kod mene na podcast u ovaj prekrasni bonk je energija. Volim energične ljude, volim ljude koji su
strastveni oko toga što rade. Kod tebe se vidi da vjeruješ u to što radiš i to me fakat fascinira. Čitao sam malo i zavirio sam na stranice i ministarstva i uprave i zavirio i u ciljeve koji se nadovezuju i na Europsku uniju da do 2050. budemo klimatski neutralni, neto emisije CO2 da bi bio na nuli. Ja sad čitam te neke podatke, ali definitivno smanjivanje stakleničkih plinova i emisije CO2. 2050. Mislim, kad gledamo neke dokumentarce, neke prognoze, zvuči zastrašujuće za 2030. 2050. nam je nekakav deadline za mnoge stvari. Ljudi spominju da smo prešli tu granicu u kojoj više nema povratka. Gdje smo? Što na globalnoj, evropskoj... Prvo što moram reći je zapravo da je upravo to što su te stvari, ajmo reći daleko ili relativno daleko, nam je zapravo nekakvu medvjeđu uzlugu napravilo. Odnosno, to je razlog, po mom mišljenju, glavni razlog zapravo zašto nismo uspjeli početi djelovati na te klimatske promjene tada kad smo trebali, odnosno kad smo znali zapravo, odnosno kad smo imali znanstvenu informaciju koja nam je govorila da idemo u krivom smjeru i da se moramo zaustaviti i početi nešto ozbiljno raditi po tom pitanju. Znači, evo recimo samo za ilustraciju, dakle prva medijska objava o tome gdje je jedan znanstvenik objavio u novinski članak, tada je to bilo jako mali članak u kojem je pisalo da je znanstvenik jedan dokučio da postoji mogućnost da ako budemo nastavili emitirati CO2 tako kao što smo krenuli, mogli bi napraviti probleme sa klimom na Zemlji. To je bilo 1912. godine. Dakle, u jednim australskim novinama prije 110 godina. Dakle, te spoznaje nisu od jučer, niti od prije 10 godina, niti od prije 30, nego od prije 100 i kusur godina. Znači, možda 2-3 desetljeća nakon što se zahuktala industrijska revolucija. Netko je već shvatio da bi mogli doći u probleme. Tada je doduše prognozirao da će se to dogoditi puno kasnije. On je prognozirao tada da bi to bilo za nekakvih 100 do 200 godina. Počelo se događati i brže od toga. Ali, dakle, tada je već netko nešto znao o tome, a sada ne pričamo, naravno, ne moram to govoriti koliko je znanost napredovala i tehnologija i tak dalje od tada. 70-ih, 80-ih godina prošlog stoljeća su već znanstvenici počeli vrlo ozbiljno i počeli su se i određene asocijacije osnivati i međunarodni, odnosno međuvladin panel za klimatske promjene i tako dalje. Znači, sve to došlo u nekakvim tamo, evo, kad smo mi bili djeca, dok smo išli skupa u školu. Od tada je prošlo već, neću reći koliko godina, a opet skoro ništa. Da, jako dugo je to sve skupa trajalo. Znači, da se uopće shvati koliko je to ozbiljan problem i da se vrlo ozbiljno njega treba primiti. Znači, tu smo izgubili tih nekoliko desetljeća zapravo u kojima nismo na vrijeme reagirali. I mislim da je glavni razlog za to upravo to što su te prognoze djelovale kao a daleko je to di je ta, ne znam, 2030. 2050. Ima do tada puno vremena. Ne? Čak postoji neke znanstvene studije, psihološke studije koje pokazuju recimo da čovjek jednostavno opasnost, ako ona nije neposredna, ne doživljava previše ozbiljno. Ne? To je jednostavno, tak smo setapirani, tu nema pomoći. Ne? Tako da zapravo nije ni čudo da nam se to događalo. Smo mislili, a lako ćemo, ne? Ili će se problem riješiti sam od sebe, kao što mi volimo, poznati smo po tome, ili ne znam. Ne događa se nama. Da, ima još, da. Drugi problem je taj ne događa se nama, znači gdje smo zapravo krenuli sa nekakvim osvješćivanjem o tome što se događa polarnim medvjedima, na Arktiku, na Antarktiku, što se događa u indonezijskim prašumama, što se događa u Brazilu i tak dalje. Znači sve se to civilizaciji, ovoj koja je u Americi sjevernoj ili kod nas u Europi i tak dalje, nama ovdje u Hrvatskoj činilo kao daleko je to, nije to tu blizu. Ne? I sve to zapravo je razlog što nismo na vrijeme krenuli s tim. Sad već ta 2030. i 2050. su praktički sutra. Ne?
I sad već stvarno smo shvatili da smo u problemu i da zaista izuzetno brzo moramo reagirati. Evo, ovo recimo što si spomenuo, znači ta 2030. godina, što Europa radi. Ono što i moja uprava sad radi, dakle sa svojim najvećim dijelom svojih kapaciteta, je zapravo pisanje novih europskih zakona. Dakle, cijeli jedan paket, puno se pisalo o tome i u našim medijima, vjerojatno će i oni koji gledaju ovaj podcast znati ako kažem da se taj paket zove Fit for 55, odnosno spremni za 55. On zapravo znači da trebamo do 2030. godine smanjiti emisije stakleničkih plinova u Europi za 55%. Da bismo to napravili, moramo promijeniti određene zakone, odnosno moramo uvesti neke mehanizme kako ćemo to napraviti. Postoji set zakona koje je propisala Europska komisija i sad se oko toga zapravo države članice, ajmo reći, dogovaraju, pregovaraju, govore je li im to problem, koliki im je problem, je li bi to malo drugačije modulirali i tako. To je nešto čime se recimo mi u upravi velikim dijelom bavimo od ljeta ove godine kad je taj paket izašao i to je zapravo i naš glavni posao u ministarstvu i upravi zapravo da krojimo propise. Jel? Prvo europske, naravno, s obzirom da smo sad članica Europske unije, a onda njih na neki način prepisujemo, odnosno uvrštavamo u našu nacionalnu legislativu. Ne? Dakle, oko toga se sad lome koplja zapravo, natežemo se, bit će teško. Naravno, svaka zemlja ima nekakve svoje specifičnosti koje želi u to ugraditi, ne želi da to utječe, ne znam, teško na građane, na standard i tako dalje. I recimo, time se bavimo. Dakle, danas, evo sad smo ušli u 2022. Mi oko toga još uvijek pregovaramo i računamo da ćemo uspjeti, recimo, zakone dovesti u neku fazu da ih možemo početi prevoditi u nacionalne zakone sljedeće godine, 2023. Znači oni su izašli 2021. 2023. mislimo da će biti dakle, napisani crno na bijelo, dok ih mi prevedemo u hrvatske zakone, možda čak pokuca već i 2024. A mi do 2030. moramo neke stvari napraviti i pokazati rezultat 2030. Znači, to su procesi koji jako dugo traju. Ne zato što smo mi spori u donošenju zakona, nego zato što tako jednostavno stvari funkcioniraju. To je... Jasno mi je da zakoni se ne mogu donijeti ad hoc i od sutra početi primjenjivati jer oni kaskadno djeluju na mnoge segmente. Na sve, tema kojom se ti baviš utječe zaista i na gospodarstvo, ekonomiju, u krajnjoj liniji na sport vjerojatno, na toliko mnogo stvari na koje bi mogla utjecati i svaka, meni je razumljivo da, iako bi bilo vrlo jednostavno zabraniti u potpunosti plastične vrećice, da se to ne može dogoditi doslovce preko noći, da mora postojati nekakav određen, koliko god bi ja želio da se to zaista dogodi preko noći. Jer neki ljudi žive od toga, postoje neki pogoni koji to rade, postoje neke narudžbe koje još uvijek postoje, neka skladišta koja su puna tog materijala. I to mora proći neki određeni period da se ljudima omogući da smisle što će drugo proizvoditi, ako ne to. Tako je. I definitivno sam za tu neku empatiju, jer ništa ne napravimo ako nekog dovedemo na rub siromaštva koji mora otpustiti, ne znam, 50 radnika, 100 radnika. To je 50, 100 obitelji. Meni je to potpuno jasno. Međutim, globalno zatopljenje je evidentno. Mislim da je u 100 godina 1 stupanj, to zvuči onak, 1 stupanj. Da. 1 stupanj. Pa kaj, mogu 21 stupanj, mogu 22. Da. I radi tog 1 stupnja se utopi ogromna količina leda. Da, dobra je usporedba zapravo sa ljudskim tijelom. To je usporedba koju sam skužila da pali obično. Kažeš imaš 37 temperaturu tvoju normalnu recimo ili 36,8, nebitno. A kako se osjećaš sa 38? Samo 1 stupanj. To je taj 1 stupanj, ne recimo. Kako to na globalnoj razini se manifestira? Mislim, taj 1 stupanj. Mislim, dobro, razlika između nekad izvještavanja vijesti i danas, 20 godina, mislim da je već dovoljno, je ogromna. Danas svatko može snimiti, kao što mi danas snimamo, i broadcastat to, objaviti na medijima.
danas sve ide puno brže. Mi smo danas puno više informiraniji. I čovjek bi pomislio da bi nam to trebalo ići u korist. Međutim, baš sam to htjela reći. Evo, ja kažem, kreće od mene. Ja u razgovoru koji smo imali prije ovog podcasta sam ti rekao da mi je neobično da mi je trebalo 47 godina da dokučim neke stvari da treba promijeniti. Mislim, krenuo sam od sebe, ali... Pa gledaj, ti imaš puno značajniju ulogu. Kako dopri do ljudi? Teško. Ali čekaj, prvo sam da se vratim, htjela sam reći, jednostavno znanstvene spoznaje se mijenjaju. Mislim, sjećaš se dok smo mi rasli, u nekom trenutku je bilo ono da ne smijemo jesti masno. Masnoće su grozne, ne smijemo jesti masno, svinju smo stavili sa strane, špek je bio samo za, ne znam, one koji si drugo nisu mogli priuštiti i tak. Onda je 10 godina kasnije odjedanput znanost pokazala da je zapravo masnoća jako dobra i da nam svima treba. Ne? Znači, mijenjaju se neke stvari, stalno dolazimo do nekih novih spoznaja. Tako da meni zapravo nije čudno da se u tom nekakvom kontekstu, kad govorimo o desetljećima ili ne znam, 20-30 godina, neke stvari promijene i da shvatimo da je za nas dobro nešto što možda prije nismo mislili da je dobro. Ali ovo da, mislim, kod klimatskih promjena nema te... To je kao i kod pandemije i kod cijepljenja. Mislim, to je jednostavno zdrav razum da slušaš znanstvenika, onoga ko ti govori šta su znanstvene činjenice i da se tako ideš ponašati. Mislim, ja jednostavno sam tak postavljena i ja ne mogu drugačije uopće razmišljati. Tako isto razmišljam i kod klimatskih promjena. Zapravo, dapače, ja dosta često uspoređujem upravo klimatske promjene i dakle klimatsku znanost sa pandemijom i čak sam i na društvenim mrežama svojim par puta se usudila napisati nešto u tom smislu da primjećujem da su isti ljudi ti koji su protiv cijepljenja kao i oni da su to isti ljudi koji tvrde da klimatske promjene ne postoje. To su jednostavno ljudi koji nemaju nisu tak naučeni da onaj koji je stručnjak u nečemu da mu trebaš vjerovati. Mislim, meni ako se potrgaju cipele, ja ne nosim ih kod zubara, nego ih nosim kod postolara. I ne nosim ih ni kod susjeda svog da pitam, daj mi popravi cipele. Nego idem kod postolara s cipelama. I to je meni tak nekako normalno. Tako da mi je isto tako normalno da kad si bolestan ideš kod liječnika, kad trebaš saznat nešto o klimi, da ćeš pitati onoga ko je stručnjak za klimu. A ne da Zašto ne vjerujemo stručnjacima? Ajmo izbaciti, iako vrlo rado, ali doći će mi netko drugi za to, za ove pandemične. Da. Zašto ne vjerujemo stručnjacima? Šta je? Pa ja zapravo ne znam, ali mislim da su jednim dijelom sigurno i te društvene mreže koje bi zapravo trebali doživljavati kao dobar i pozitivan način razmjene informacija, one su otišle, po mom mišljenju, u krivom smjeru. Živimo jednostavno valjda u nekom svom krugu ljudi koji nas filaju sa nekim određenim tipom informacija i jednostavno ne dopire do nas ništa što je izvan toga. Ako se zatvoriš u taj krug, neće ni moći ništa doći. Mislim, ja sam se 15 godina bavila, možda koju godinu manje, sa komuniciranjem baš klimatskih promjena. Ajde, recimo 10 neke. Znači, nakon što sam i stekla neku reputaciju, ljudi su mi vjerovali jer sam bila neki prognostičar koji se pojavljivao često na televiziji i mi jednostavno smo imali tu vjerodostojnost uvijek i jednu pozitivnu sliku većina nas u svakodnevici, u kućanstvima ljudi kojima smo se pojavljivali jer nema neke negativne konotacije kod onoga ko ti prenosi kako će sutra biti vrijeme. I onda kao takva, zapravo kad sam počela govoriti o klimi, onda sam pratila taj respons, taj odgovor, koliko ljudi zapravo razumiju, vjeruju i tak dalje. I imala sam prilike na ovim televizijama na kojima sam radila, dakle pogotovo na N1 i na RTL-u, stvarno i otvorene ruke da govorim ljudima ono što smatram da trebaju čuti. Znači nisam imala nekog urednika koji mi rekao nemoj to ti je bez veze. Nego stvarno kad sam ja htjela objasniti da se nekakve vremenske nepogode ili nešto događaju upravo zato što imamo problem sa klimom ili ne znam da su to posljedice klimatskih promjena i tak, imala sam otvorene ruke da to pričam. I pisala sam puno. Ja sam za mnoge medije pisala i kolumne i tekstove i osvrte i tak dalje. Znači, obraćala sam se ljudima na različite načine. I jako sam dobro mogla osjetiti zapravo kakav je taj feedback, odnosno koja je ta povratna informacija i koliko ljudi zapravo vjeruju. Vjeruju, ali još uvijek to drže u nekoj tvojoj ladici. Dakle, ne shvaćaju, mislim,
spremaju to u ladicu vremena i klime, ali ne shvaćaju koliko zapravo je širok taj utjecaj klimatskih promjena na sve aspekte, ovo što si ti već spomenuo, života. Ne? Da se to tiče svega, i hrane, i prometa, i svega. Zdravlja, mislim. Zdravlje je zapravo dobra fora, jer kad sam počela govoriti o tome, kad sam vidjela da me niko ne doživljava kad im objašnjavam da, ne znam, su tornada češća zato što su nastupile klimatske promjene ili da, ne znam, su valovi vrućine češći zato što su nastupile klimatske promjene, onda sam počela govoriti o tome koji su ti drugi nekakvi aspekti. Pa koju hranu ćemo vrlo brzo izgubiti, nećemo više imati, koje životinjske vrste, takve neke stvari, ne? Onda su ljudi već počeli malo reagirati, međutim, najbolje reakcije su zapravo se počele pojavljivati kad sam počela govoriti o bolestima. Da. Kad počneš korelirati bolest, odnosno zdravlje sa klimatskim promjenama, onda ljudi počnu slušati jer shvate da je to nešto što postaje neposredna opasnost. I to je upravo ono što sam na početku rekla. Znači, tek kad shvate da je to tu jako blizu i da se može zaista ticati njih osobno, onda počnu reagirati. Ali svejedno to i dalje nije bilo, i to je mene beskrajno žalostilo, što to i dalje nije bilo primljeno na pravi način u javnosti. I onda se počelo događati zapravo ono da je ono što mi sad kažemo, klima je ušla u mainstream. Ne? Znači, kad je postala zaista tema koja se svakodnevno spominje, koja se stavlja zapravo u korelaciju sa svim, tek kad su političari počeli o tome pričati. Onda su zapravo mediji to preuzeli ozbiljnije, iako sam ja u tim medijima svaki dan radila. Ne? Onda sam shvatila da zapravo su počeli na neki način dopirati do široke javnosti. Kad su ušle zaista u tu i, ajmo reći, svakodnevnu zapravo politiku. Nedavno sam, čak ne možda toliko nedavno, prije otprilike godinu dana, mi je neko spomenuo da se prijavljuje kao meteorolog ili da traže meteorologa u poslovnoj jednoj firmi. Jednostavno da uključe i taj segment utjecaja klime, utjecaja vremena na sve. Od shippinga, od kad je najbolje brati. Ne znam, pretpostavljam da je to bitno nekakvom vinaru, recimo, da bi mogao, možda ga ne treba cijelu godinu, ali ga treba u određenim segmentima kao kontraktora. Ne? Definitivno da smo počeli razmišljati šire, ne samo usko, ali kad govoriš o tome da te žalosti, ja ti želim zapravo prije svega da nastaviš sa tom istom energijom, jer kao da ista publika gleda to što govoriš, a ti zapravo želiš govoriti onima drugima. Tako je, točno. To je inače, recimo, ovaj svijet zelenih, hajmo reći, iako ja tu riječ zeleni, ok, lijepa je to riječ i sve, samo ona je odavno postoji, ne, a sad više volimo zapravo govoriti o toj nekakvoj štednji svega, održivosti svega. Dakle, zeleno je odavno već postoji taj pojam zeleno, ali zeleni su zapravo još uvijek jedan, ajmo reći, zatvorena zajednica. I jako je teško proširiti se. Mislim, zna se kad kažeš zeleni, to su oni koji se hrane ili isključivo ili pretežito. Da. To su ekstremni zeleni. Ne, ali, znaš, tu ide veganstvo ili vegetarijanstvo s time, ideš na posao s biciklom. Ima par stvari koje onak poistovjećujemo sa nekim zelenim načinom života. Evo vidiš, da. Ali cilj zapravo je da primamo nove ljude u tu zajednicu. To je to. To je dosta teško širiti taj krug. Ja uvijek kažem da je jedan bitan. Jedan po jedan. Jedan po jedan, da. I kad razmišljam o gostima, onda si razmišljam... Kada bih razmišljao o tome koliko ljudi će to pogledati, vjerojatno ne bi daleko dogovorao. Jer ljudi bi samo laki sadržaj, razonodu. Ne vjerujem da su ljudi glupi. Samo razmišljaju o drugim stvarima. Brinu ih neke druge stvari. Međutim, ne gledaju dovoljno unaprijed. Polazim od sebe. Meni je trebalo dugo da donesem neke određene... Ne da donesem odluke, nego da počnem sagledavati na stvari kompleksnije.
Tako da nije sad da ja bacam kamen na nekog. Ako ću ga bacit ću ga prvo na sebe. Ali imamo danas toliko stvari na meniju koje bismo mogli pogledati i sad ja, znate, željan idem pogledati. Ok, neki filmovi su pristrani, tipa recimo Seaspiracy. Dobro, nisam gledala, znam što je. Ali, onak, kažu, najveća kritika, ja sam ga pogledao i stvarno je zastrašujuć u nekim segmentima, ali kažu da nije u potpunosti objektivan. Ok, fajn. Vjerojatno je na jednu stranu, ali možda je to zapravo jedini način da dođemo do one neposredne opasnosti o kojoj ti govoriš. Da ljudi shvate da 2030 je sutra. Da. Zapravo i jučer. Ali znaš što moraš, mislim i kod tih stvari, to je jako zeznuto, jer kod tih stvari isto moraš biti jako oprezan da ne odeš predaleko, jer onda će reći, aha, to fakat, to nije istina. Koji recimo Don't Look Up, ne, koji je totalna karikatura toga. Okay, svi su mislili da je od pandemiji, ali 2019. kad je scenarij napisan... Da. Ali moram priznati, i meni vuče više na pandemiju. Evo, ja sam čak koja se bavim s time, svaki dan ga gledala onak širom otvorenih oči i ušiju i meni isto više vuče na pandemiju nego na klimatske promjene. Na prvu je meni tako bio, onda sam pročitao da je 2019. scenarij napisan. Ali... A dobro, DiCaprio je malo hint, jer s obzirom da se on bavi klimom i klimatskim promjenama, odnosno dakle širenjem svijesti o tome. Hoću reći, treba i u tome jako paziti, jer ako iskarikiraš, ako ljudima to se čini da je totalno nemoguće, onda će reći, ma to je onak nemoguće, ne? I opet nećeš doživjeti onu reakciju koju bi trebao. Ok, znači stavimo Don't Look Up koji tako kakav je. Neko bi rekao da je sprdnja, neko da je karikatura, da je čak loša šala ili da je dokumentarac, svašta sam pročitao. I vjerojatno su svi u pravu. I da je primjenjiv na puno toga. Ok. Ali, evo, David Attenborough, Life on Our Planet. Ja mislim da to mora biti lektira. To treba biti lektira da svako jednostavno to pogleda. I sad kad mi neko... Ne možeš mi reći da je David Attenborough, ne ti, nek bilo ko, David Attenborough pretjeruje. Molim? Da, ne. Čovjek ima 93 godine, to radi već 75 vjerojatno, ne? I stvarno je vidio svašta i kredibilitet mu je meni je najbolje zapravo za njega kad kažu da je on zapravo živi svjedok, ne znam je li to on za sebe rekao ili neko drugo, možda čak on za sebe rekao, da je baš on svjedok klimatskih promjena. Ne? Znači to što ti kažeš, radi 75 godina, u prirodi je 75 godina i kroz to vrijeme je stvarno osjetio, vidio i snimio u konačnici klimatske promjene. Kaže, our planet is headed for disaster. Da. Gledajte film, da vam ne spojlam, stvarno lektira i stvarno ga treba pogledat. Ako na vas ne ostavi utjecaj... Ok, nemojte gledati ovaj podcast. Ali ne nijedan. Nisam ja za vas. Pogledajte ga drugi put. Mene je film razvalio. Ali razvalio me zbog njegove iskrenosti. Da, naravno da je pametno snimljen, sve pet, ali zaista njegovom kredibilitetu se ne može suprotstavljati, barem nitko razuman. I on nudi rješenja. Koliko su ti si film pogledala, koliko su ta rješenja... On govori naravno o smanjivanju emisije plinova, na koje utječe i naravno i način na koji stvaramo električnu energiju ili toplinsku energiju. Tu imamo prevoz, imamo mesnu industriju koja je... On to lijepo i jasno obrazlaže, ali to je za jedan drugi podcast, ali on kaže da jednostavno svijet nije zamišljen za toliko predatora. Mm-hmm. Mi smo predatori, ako jedemo toliko mesa, onda smo predatori. To je neodrživo. Navodno 4% živog svijeta, odnosno životinja, u koje spadaju i ljudi, po toj teoriji su divlje. Mm-hmm. Sve ostalo smo uzgojili.
1/3 te mase činimo mi, 60% čini naša prehrana, odnosno taj mesni segment. Ti sad kao ravnateljica imaš ogromnu, mislim imaš više i odgovornosti i zadataka nego nekakvih prava. Teško je to, Da. nijedan šef baš ne vlada onako kao diktator, barem ne danas, barem ne u Europi, na takav jedinstven način. Što te čeka? Što čeka nas? Pa ja mislim da si dobro detektirao upravo ono što je zapravo najveći problem mog radnog mjesta, ili zapravo nije problem radnog mjesta, nego jednostavno narav onoga bavljenja klimom. To da, mislim, klimatske promjene neće riješiti Uprava za klimatske aktivnosti, niti ćemo ih riješiti mi u Ministarstvu održivog razvoja. Nego ćemo ga riješiti svi zajedno kroz različite sektore. I to je ono što zapravo čini ovaj posao velikim, teškim i u svakom slučaju sveobuhvatnim. Znači, mi otprilike vodimo tu nacionalnu klimatsku politiku, ali realizaciju toga rade drugi sektori. Znači, mi točno znamo koliko i u Hrvatskoj, Europi i globalno emisija čini poljoprivreda, koliko emisija imamo od prometa, koliko emisija imamo od energetike, znači od otpada recimo. Otpad je jako zanimljiva priča, zato što mislim da ljudi još uvijek percipiraju, kad ih pitaš, evo tu recimo sada 10 ljudi na ulici pitamo, na primjer, da li vi činite nešto dobro za planet ili za vašu zemlju, za klimu, šta radite? Ja sam sigurna da će 9 od 10 reći recikliram, odvajam i tak dalje. Znači, ljudi još uvijek gledaju klimatske probleme, reaktivno. Ali isključivo kroz problem zbrinjavanja otpada, što je, mislim, samo jedan mali segment. Recimo, otpad u Hrvatskoj čini svega 7% emisija. Poljoprivreda 11%, promet 29%, recimo. Znači, nego uz to što odvajaš otpad i tako dalje, počni razmišljati zaista o tome da na održiviji način se transportiraš. Takve neke stvari. Znači, tu je još jako puno posla pred nama, ali da se vratimo na pitanje. Znači, zapravo je fora u tome da sve što radimo moramo raditi kroz druge sektore. Kroz dakle, podešavanje, prilagođavanje, mijenjanje naših poljoprivrednih politika vezanih uz promet, uz zgradarstvo, dakle uz kako gradimo kuće, kako ih izoliramo i tako dalje. Tako da mi smo zapravo ti koji dakle, vodimo klimatsku politiku, ali ju moramo realizirati kroz sve ove ostale resore. I zato je to krvav posao. Imao sam sreću otići na Expo u Dubaju. I malo o Dubaju. Malo mi je neobično da jedan grad koji je nastao u 20 godina, znači čudo, stvarno svemirsko čudo od grada, je u jednoj, ti ćeš vjerojatno znati u kojoj je klimi, sad da li je to tropska, pustinska, neka između. Ima zgrade, ima jako puno sunčanih dana, naravno. Ima zgrade koje su većinom napravljene od betona ili stakla, gdje na jedan način reflektiraju to sunce ili reflektiraju toplinu opet u prostor oko sebe. I još k tome sve je klimatizirano, te klime zapravo proizvode još dodatno zagrijavanje. Ok, to su sve minimalna, ali zvuči kao oksimoron, ne? Da bi im bilo lijepo, ugodno i hladno, u toj vrućini još stvaraju dodatnu vrućinu. Ali ono što sam htio reći na Expu sam vidio singapurski paviljon u kojem su predstavili jedan održiviji način građenja gdje zelenilo ugrađuju u sve, u fasade, jer zelena fasada ne emitira i na večer vrućinu, ne? I apsorbira tu vrućinu preko dana.
Zac Efron, dokumentarac koji sam gledao, on ima nekih 5-6 epizoda. Down to Earth. U New Yorku imaju pčelarstvo na krovovima. London pokušava napraviti ovo što u Singapuru se dešava sa tim zelenim fasadama. Da barem jedan dio toga. Naravno, to je sve pomalo. Osim u Singapuru gdje je navodno to jako razvijeno. Je li to moguće implementirati kod nas? Pa moguće je ili potaknuti ljude da će im nešto... Morat ćemo, odnosno idemo prema tome. Jedan dio toga ćemo naravno zakonski regulirati. Znači da recimo više se neće moći graditi zgrade koje neće imati ili solarni ili zeleni krov, na primjer. Znači ti ćeš imati obavezu kad gradiš da izgradiš tako. Neke stvari će se jednostavno sigurno regulirati, a jedan dio će se prepustiti i tom nekakvom, ajmo reći to, tržištu recimo, odnosno da tu priču polako, malo po malo uvodi. Ali da, moguće je, naravno, i morat ćemo. Mislim, ovo što si spomenuo od pčele i to, ja znam da recimo u Nizozemskoj imaju na autobusnim stanicama, na krovićima onim od autobusnih stanica, imaju dakle livatsko bilje i tu se skupljaju, na primjer, pčele i svi ostali mislim, jer to smanjuje direktno sunce, da zagrijava asfalt, kojeg nam ne nedostaje. Mi imamo prekrasne zgrade, ali ruku na srce, grad po ljeti pogotovo je... Da, to su toplinski otoci koje sigurno moramo smanjiti, da. I smanjit ćemo ih tako. Mislim, puno razgovaramo recimo i o sadnji drveća, imamo i neke akcije kao što su recimo Boranka i slične u kojima se pošumljava i tak dalje. Ali malo se razgovara recimo o sadnji u urbanim i periurbanim područjima, znači u gradu, na primjer, i u okolicama grada, što je jako važno za klimu i upravo za gradske klime. Mislim, jedan veliki problem je i urbanizacija, odnosno način života koji postaje sve više i više urban. Dakle, postoje i brojke koje pokazuju da će, 80% stanovništva živjeti u gradovima. Ne? Znači, treba na neki način prilagoditi te gradove da zaista budu ugodna mjesta za život, a ne da budu toplinski otoci u kojima je preko ljeta neizdrživo. Ne? Ok, sad, veliki zadatak pred tobom, jer naravno kad u doba pandemije se borimo sa, mislim, inače nam nije lagano baš pretjerano ovdje, ali opet nije tak dramatično. To je moj neki određeni stav. I trava nije zelenija u drugim državama. Svaka ima svoju neku specifičnost koja bi nam sigurno očajno smetala, jer takvi smo. Međutim, ok, ljudi razmišljaju što će jest, da li će raditi, kako će raditi, što je razumljivo, jer imaju svoje obitelji i sebe za prehraniti. I nije ideja nametati više. Utoliko je tvoj zadatak još teži. Kako to pomiriti? Tako što treba ljudima objasniti, to se jako trudimo da ljudima objasnimo da je zapravo održivi način života u konačnici isplativiji. Činjenica je stvarno da je percepcija takva da je mi to zovemo tranzicija, ali kako god je hoćeš nazvati, dakle prelazak na taj način života koji neće ugrožavati okoliš i klimu, da je skup. I stvarno ljudi misle da je skup i ja razumijem da to misle kad usporede samo jedno vozilo koje, ne znam, ide na naftu ili benzin sa vozilom električnim, koje je, ne znam, višestruko skuplje. Naravno da imaš osjećaj da je ovaj način života koji mi sad propovijedamo puno skuplji. Ne? Međutim, s jedne strane treba preračunati to u neko ulaganje, zato što će ti se relativno brzo isplatiti, to je jedna stvar. Druga stvar, ovo postaje sve skuplje, prema tome vrlo brzo ćeš shvatiti da je ovo i samo po sebi jeftinije, a ne da će ti se isplatiti nakon nekog određenog vremena. A treća stvar je ona koju zapravo premalo komuniciramo i ja se slažem da moramo to na sva zvona stalno stavljati u velike naslove, a to je skupoća, odnosno cijena klimatskih promjena i odnosno ono što kažu cijena nečinjenja. Znači klimatske promjene i ono što nam donose je iznimno skupo. Dakle, štete od klimatskih promjena, od svega što nam se događa zbog klimatskih promjena su sve veće i veće. I to nije nešto što će se događati, to se već događa.
Znači, i ne radi se samo o vremenskim nepogodama tipa, ne znam, kad dođe tornado u Češku pa tamo razvali 3 sela i ubije 5-6 ljudi, ili poplave u Njemačkoj koje ubiju 200 i nešto ljudi, nego se radi o svakodnevnim stvarima. Recimo, ne znam koliko ljudi recimo bi znalo danas odgovoriti da ih pitamo zbog čega je prošlo ljeto značajno poskupila hrana, recimo. Zato što je proljeće i vremenske prilike u proljeće bilo takvo da hrane jednostavno nije bilo. Voće, hrpa namirnica jednostavno nismo imali. Nismo imali šljive, nismo imali kruške, jabuke su nam sad evo zimus takve kakve jesu. Znači, to je posljedica jednog poremećaja u tim vremenskim nekakvim obrascima koji su opet posljedica klimatskih promjena. Znači, zapravo svaki dan iza nekakvog ćoška doživljavamo nešto što je posljedica klimatskih promjena i što je skupo, što košta. Postoji čak jedan izračun, dakle, izračunali su da je cijena ovako, znači jedan, svejedno što, euro, dolar, novac, jedan novac uložen u borbu protiv klimatskih promjena štedi 6 novaca štete od klimatskih promjena. 1:6. Znači, zdravi razum kaže da moramo ulagati. I moramo ulagati u to da se spasimo od tih šteta koje ćemo imati. Ne? Zdravi razum. Stalno se vratimo na zdravi. Svako malo se vratimo na taj zdravi razum. Daj neke malo manje triki. Daj neke jednostavnije. Pa ne, evo, 1:6 kužiš. Ako sad ne uložiš 1 kunu, sutra ćeš platiti 6. Ja te potpuno razumijem. 1, 2 put, 3 put ćeš se opeći ili rećeš ma neće mene. Znači, to je famozna ova naša Hrvatska. Mi najviše to. Neće mene. Kud baš mene. Kod nas ništa nije uspjelo pa neće ni kriza. Da. To. Ali valjda 6. i 7. put ćeš shvatiti da ono možda ipak hoće i tebe, ne? Ja znam da sin mi recimo kaže tata, molim te, nema. A i Maja isto ima tu tendenciju kad ja recimo na voću i povrću u dućanu, ne? Čitaš deklaracije? Ma ne, toliko, nisam tak dramatičan, nego kad vidim da neko uzima banane i onda uzima vrećicu. Pa daj tu etiketu zalijepi na tu koru, mislim. Kaj će ti vrećica za bananu, ne? I onda ju stavi u košaru. Ne razumijem. I sad ja si ne mogu pomoći. Mogu vam, gospodična ili mladi gospodin, kaj vam mogu dati neke. Naravno, mrzi me tog trenutka, gleda, Jehovin svjedok, makni se, od mene. Uz dužnu ispriku svim Jehovim svjedocima. Ali onak, ja si mislim, gle, mogu šutiti i ništa ne reći, a možda tom jednom od njih 10, koji od 9 će me istinski mrziti i možda i pokušati napast, ali taj jedan možda shvati da fakat ne treba banane staviti, jer doćeš doma i stavit ćeš ih drito u košaru. Ne stvaranje otpada. Ti si rekla recikliranje. Ne? Doći ćemo i do toga, ali veći je problem ne stvaranja... Slažem se, da, točno. Ne stvaranja otpada. Uh-huh. Jer to ljudi ne razumiju. Da. Ma veli, to ćemo sve prebaciti tu, u reciklažu razdvojit ćemo i bit će sve super. To je opet smeće. Da. Ljudi ne razumiju da ne bismo trebali stvarati otpad. To je jedna od aktivnosti koje moramo recimo provoditi upravo u tom kontekstu. Šta su sve nekakve mjere i aktivnosti koje nam trebaju da bi išli u smjeru održivijeg načina života je i to. Znači ne samo recikliranje. Dapače, evo recimo imaš sad primjera, naime, mi između ostalog radimo i proračunavamo, odnosno usmjeravamo i evropske novce iz europskih fondova u neke projekte. Jel? I sad znaš točno što su stvari koje recimo Europa više ne želi financirati. Jedna od tih stvari je recimo što smo htjeli napraviti, odnosno usmjeriti u spalionicu, odnosno u tvornicu koja će stvarati električnu energiju iz otpada. Jel? Pa smo dobili u jednom trenutku kritiku da to iz, jednog određenog fonda više ne može, zato što Europska unija ne želi sad usmjeravati u to, nego upravo u edukaciju, odnosno u sustave razvrstavanja otpada, upravo zato da se što više toga razvrsta, što više toga ponovno oporabi, a da što manje imamo tog otpada kojega bismo mi htjeli spaljivati i pretvarati u električnu energiju. Ne? Znači, je jedna od tih stvari sigurno i to. Znači, pametno iskorištavanje otpada, odnosno stvaranje što manje količine
tog otpada kojeg zovemo smeće, jel, koji nam na kraju ostane nakon svega ovoga što razvrstamo. Puno je tu problema. Spomenula si u nekim svojim objavama na društvenim mrežama, dakle, tvoja objava na Facebooku sa kontejnerima na groblju je obišla svijet. Postala je viralna. Ovo razumiju oni koji društvene mreže. Fakat je istina. Lijepo si napisala, osjetila se ta jedna ljutnja, ta jedna razočaranost, ali što ljudski, mislim, dođeš tamo i mene uvijek zbunjuje kad bace papir u vrećicu, plastičnu, i onda to bace u kontejner. To ne pomaže. Zašto plastika mora biti... tak ti teško bilo i stres ti baciti vrećicu pored toga. Što treba ljudima nacrtati? Nisu ljudi tak glupi. Ne vjerujem, jednostavno odbijam vjerovati da su ljudi tak glupi, ali pokušavam pronaći razlog zašto. Pa jako je teško mijenjati navike. Ja mislim da je to problem. I em je teško, zaista teško mijenjati navike, em ljudi imaju onaj prvi otpor, znači nećeš ti mene sad učiti, ne znam. Ja mislim da je to... Inat. Da. Ne, zato što sad smo shvatili da smo desetljećima neke stvari radili krivo, jer čak nije bilo ni krivo, bilo je drugačije, tad smo mislili da je ispravno. Ne? I sad smo shvatili da je to krivo i sad neke stvari treba promijeniti. Ali to su navike koje... To tak radimo automatski, ali mislim, ne znam, ljudi ne razmišljaju jednostavno o tome šta je sljedeći korak. Imaju taj neki svoj svijet, svoje kućanstvo, svoj, ne znam, kad odu na groblje, svoj grob, vrećicu, ovo ono, i dalje od toga uopće ih ne zanima šta se događa sa tim što ti kažeš s tom papirom u toj vrećici. Dalje, ko će to uzeti? Hoće li neko razvrstati ili neće? Hoće li to otići sve skupa na onu hrpu na Jakuš? A zato kad vidimo onda se svi zgražamo. Isuse, gle kolika je hrpa narasla. Pa od čega je narasla? Mislim, nije narasla sama od sebe, mislim, nego je narasla upravo zato što radimo to što radimo. Ne, jednostavno ljudi, tak, valjda, nemam pojma. Misle da je to gnjavaža, ali zapravo uopće nije. Ne? Razvrstati, da, odvojiti plastiku od papira. Sad primjećujem u trgovačkim lancima da prodaju one vrećice koje sam ja davno već, one mrežaste koje se može i oprat. I, mislim, ja imam vreću u autu i to mi je za shopping. Recimo, nikad mi nisu bili jasni zapakirani, jer su krastavci ili tikvice. Krastavac je zapakiran u plastiku. Milosna majko. Salatni onaj. Isuse mileni. Svaki po komadu. Pa ima više plastike nek tog proizvoda. Da. Pa ja sam vidjela jedan dan neku objavu isto na društvenim mrežama za naranču. Naranča i onda je stavljena u vrećicu. I onda je neko napisao, šteta da se priroda nije sama pobrinula da zaštiti tu naranču. Korov. Da. Fenomenalno. Da. Ali vidiš, i ta tvoja objava, taj tvoj post, je opet, nisam sad scrollao vidjeti, znam da je podijeljena, ja sam ju osobno podijelio. Podijelili su ga, kasnije su ga digli i mediji, konvencionalni mediji, mislim tipa portali, ne znam, RTL, Večernji list, Telegram, znači bio je u sljedećih tjedan dana, prošao sve portale zapravo, da. Mene zanima... Da li se proširila onda prema onom što si ti vidjela, da li se to proširilo da su i drugi počeli sagledavati? Oni drugi, znaš, ne oni koji te inače prate ko ja, recimo, ne što te pratim, koji razumije o čemu ti govoriš i koji te podržava, nego oni drugi kojim zapravo želimo, do kojih zapravo želimo doprijeti. Jel se taj omjer smanjio? Pa ja ne znam, ali vjerujem da da. I mislim, jedino zato to i radim, jer vjerujem da da. Jer vjerujem da možemo i moramo doprijeti do svakoga. Recimo, meni je bilo jako, s jedne strane, zanimljivo, s druge strane tužno. Ne znam, znaš, dakle, kad su kod nas krenuli u Hrvatskoj ovi školski štrajkovi za klimu, dakle, ovo što je pokrenula Greta Thunberg, kod nas zapravo nije nešto previše zaživjelo, ali bilo je nekih pokušaja na početku i tada je predvodnica zapravo tih školskih štrajkova bila Laura Skala. Ona je bila tada gimnazijalka, odnosno maturantica u Hrvatskoj. Ona je bila ta koja je vodila zapravo ovaj naš zagrebački školski štrajk za klimu i bila je postala prepoznatljiva po tome.
Ona je kasnije otišla i sad studira u Velikoj Britaniji, tamo gdje postoje ti nekakvi sinergijski studiji okoliša i tak dalje. I bavit će se vjerojatno cijeli život nekom vrstom zaštite okoliša, sigurno. Ali jedanput sam s njom razgovarala i ona je rekla da jednostavno se umorila od tog pokušaja komuniciranja, objašnjavanja ljudima i da je skužila da je jedini način da dopre do ljudi 1 na 1. Da jednostavno sjedne sa svojim prijateljima, kolegama, studentima na kavu i onda malo po malo na te nane ih uvjerava 1 na 1. I zato kažem, meni je to bilo tužno jer to jednostavno nije moguće. Mi nemamo vremena, vremena za to da ljude uvjeravamo 1 na 1 i još uvijek nam fale ti mehanizmi, zaista ovo što ti kažeš, da se proširimo takvim nekim objavama, takvim nekim komunikacijskim, alatima na jedan širi krug ljudi. Jer 1 na 1 jednostavno je luksus koji si ne možemo priuštiti, ne? Sekundicu. Jesmo s tim? Dragi Instagram gledatelji, ostatak ćete morati pratiti sljedeći tjedan. Pusa. Dunja, apropo toga, spomenuli smo se cultivated meat, odnosno kultiviranog mesa. Mislim da ne postoji taj hrvatski izraz. Gdje ta jedna skupina američka koja radi na cijelom, globalna je zapravo postala, ima urede po cijelom svijetu, ne pokušava izaći na tržište sa time, nego pokušava izaći prema državama, u razgovoru sa državama, naglasiti važnost takve promjene. Daleko su još. Mislim, možda ne znam koliko su daleko, ali to postoji, to nije imaginarno. Međutim, ideja, metodika kojom oni idu, znači idu prema državi. Zašto? Zato što država donosi zakone, može utjecati na postojeće stanje, ima snagu, ima i pristup. I mene zanima, jasno mi je da svaki od nas ima obavezu kao i prava. Smatraš li ti da to treba ići kroz državu uz punu potporu svih nas? Ili misliš da treba više svako za sebe napraviti? Koji misliš da bi bio najbolji neki modus? Pa ja sigurno mislim da država ima ulogu u tome. Ne bi bila danas tu gdje jesam da to ne mislim i ne bi radila ovaj posao sa tim žarom koji ti prepoznaješ, da ne mislim da tu država treba puno napraviti, ali treba imati na umu to da država, odnosno oni koji vode državu, zapravo moraju imati podršku javnosti. Jer inače neće biti zabranjeni na sljedećim izborima, a to nikome ko je na vlasti nije u interesu. Da, nažalost, politika je takva. Ne, to je okay. To je čisto realna i vrlo objektivna stvar. Vrlo globalna. Bilo gdje. Da. Dakle, ti radiš stvari koje su potrebne, ali moraju biti u određenoj mjeri popularne, da bi jednostavno mogao opstati. To je logično. I zato mislim da je stvarno uloga građana isto tako jako važna, uloga široke javnosti, da prepozna da država radi nešto što radi, ja sad govorim isključivo u svom segmentu rada, dobro i da tamo treba ići. I treba prepoznati, treba dati tome podršku. To je nešto što ja zaista duboko vjerujem, da je jako važno, da mi stalno u tome što radimo imamo podršku. Naravno da neke od tih mjera jesu nepopularne jer bit će teško i o tome smo već pričali. I u krajnjoj liniji ne znaju svi širu sliku, nemaju osjećaj šta se sve događa tu u cijeloj toj priči. Tako da možda ni ne mogu prepoznati zašto se neki potezi vuku, ali mi se trudimo da to iskomuniciramo i da ljudima objasnimo zašto radimo to što radimo. A sad kako ćemo to provesti, to je već to je opet vrlo kompleksan i ozbiljna tema.
Mislim da jednim dobrim dijelom sigurno ćemo morati ići kroz sustav kazni, jer mislim da je to zapravo jedini efikasan način da neke stvari zaista dovedeš u red. Da, dok po žepu ne mazne. Da. I to nas sve zapravo potiče da budemo bolji ljudi, odnosno da radimo stvari ispravno. Kroz prizmu love puno stvari može... Da. Tako recimo se i ono što možda građani ne znaju ili ne osjete, recimo je taj sustav zagađivač plaća. Dakle, svi veliki emiteri stakleničkih plinova plaćaju te svoje stakleničke plinove koje emitiraju. Mi imamo u Hrvatskoj 47 trenutno poslovnih subjekata, to su velike tvornice, 2 avioperatera koji moraju svoje godišnje emisije svake godine platiti. S obzirom na to da cijena emisijskih jedinica sve više i više raste, njihovo poslovanje na taj način, dok oni posluju na način da emitiraju stakleničke plinove, postaje sve skuplje i skuplje. I na taj način ih zapravo tjera u nekom drugom smjeru, tjera ih da se moderniziraju, da smanje te svoje emisije stakleničkih plinova, jer ih u konačnici ovo zapravo strašno puno košta. To su ogromne cifre koje oni plaćaju. Tako da je njima zapravo i u interesu iz čisto ekonomskog razloga da više ne budu takvi zagađivači, odnosno da pređu na neki manje invazivan način stvaranja energije ili stvaranja svog proizvoda u svom proizvodnom lancu. Na isti način će se penalizirati emisije CO2 i u nekim drugim segmentima i gospodarstva i društva kroz sljedećih nekoliko godina, upravo u okviru ovog paketa Fit for 55 koji sam spomenula. Dakle, da bismo došli do toga da 2030. smanjimo emisije stakleničkih plinova za 55%. Znači, zapravo ćemo jednostavno na taj način uspjeti, nadam se, doći tamo gdje hoćemo. Pa i u konačnici svi koji vozimo aute na fosilna goriva plaćamo naknadu za CO2. Ne znam niti koliko su naši građani recimo toga svjesni. Tko zaviri u onaj svoj račun kad prođe tehnički pregled i registraciju, da vidi unutra postoji stavka u kojoj zapravo vrlo jasno piše koliko tvoj motor emitira CO2 godišnje i ti to na svojoj registraciji svake godine platiš. Ne? Ja imam relativno dobar auto što se toga tiče, ali padnem u nesvijest svaki put na tehničkom, pa me bude par sati kasnije kad dođem k sebi od svih novaca. Kartica još uvijek odradi, tako da ne znam točno, ali reanimiraju me. Pa jedan dio toga ti je recimo i CO2, znači tvoja naknada za emisije. Ne? I onda kad neko kaže zašto ne subvencioniramo jače, ozbiljnije i tak dalje prelazak na električna vozila, onda kažemo da, ali znaš da penaliziramo ova. Pa sad... Gle, što se tiče, to je jedna isto tema o kojoj bismo... Mislim, otvorit ću je, moram te pitati. Daleko od toga, razmišljam o električnom vozilu, o hibridu. To bi bilo recimo nešto na tragu da radim ono što propovijedam. Ne? Međutim, nailazim na hrpu problema, tipa punjenje. Ja živim u zgradi. Ne postoji infrastruktura. Mi imamo nekoliko fuel stopova mimo ovih... parkirnih mjesta? Ne, mimo ovih benzinskih stanica, ne? Benzinskih pumpi i slično. Imamo tih nekoliko parkirnih mjesta, ali gle, onak 3 kilometra mi je od doma, a nije mi na poslu. Htjela sam se na to osvrnuti. Mislim, to stvara određeni kaos. Ta infrastruktura je problem. Ja sam siguran da je rješiv, ja ga ne znam, evo neću se ni praviti da znam. Siguran sam da je rješiv i ja ne znam da li bi sad moja zgrada trebala ispred zgrade složiti 10 punjivih mjesta koja bi bila bezecirana rezervirana za električna vozila, pa bi se stavilo još jedno brojilo. Sad, evo, iznalazim neko rješenje. Ja sam siguran da postoji. Ali u cijelom gradu, recimo u Novom Zagrebu, gdje imaš Mamuticu, Super Andriju, gdje imaš ogroman broj ljudi, je to wow.
Je, to je teško. Nemaju svi I ne samo garaže. to, nije teško to samo u stambenim zgradama, to je teško i u kućama u centru grada gdje ljudi parkiraju zapravo ispred svoje kuće. Mislim, kako će oni puniti koji parkiraju zapravo u zoni, na cesti, ne? To je veliki problem. Htjela sam se tu nadovezati kad si govorio kad si spomenuo da ne možemo odmah, instant preći sad na održivi razvoj, pa si ti rekao vrećice. A ja sam ti baš htjela reći da je infrastruktura za vozila recimo nešto zbog čega je jasno da ne možemo mi sutra postati održivi. Znači, treba proći određeni period u kojem ćemo prilagoditi sve. Čak i da sutra svi kupimo električna vozila, trebamo pričekati da imamo infrastrukturu za njih. Ne? Znači, to je jedan proces koji traje. Zato ga zovemo tranzicija, jer je ipak dugotrajniji. Ne? Voljeli bi da to možemo odmah, ali ipak ćemo se morati neko vrijeme strpiti. To je između ostalog i razlog zašto nismo mogli preći brže i u većem volumenu na recimo obnovljive izvore energije, recimo na vjetrenjače, na solare, jer jednostavno smo trebali pripremiti mrežu za to da mreža uopće može primiti sve te energiju iz obnovljivih izvora. Tako da to je stvarno jedan dugotrajni proces i to treba ići ruku pod ruku, jer u konačnici nećeš ni imati punjače, odnosno infrastrukturu, dok nema za njih potrebe. Znači, stvara se istovremeno potreba, a stvara se onda i nekakva ta podrška toj količini svega održivog, drugačijeg. Ali auti su, recimo, evo konkretno, auti su dosta skuplji. Ako govorimo o istoj klasi. Da. Ja vozim SUV, jer dok se podržam svoju sportsku opremu, možda jedva stane i obitelj, pa se vozi di stane. Šalim se sad, ali kada bih tražio pandan tome, taj auto bi koštao jedno 25% više u startu, što je ogromna lova. Nema rabljenih električnih auta koje što možeš kupiti. Kako to vani rješavaju? Pa vani je isto tak, samo opet je to nešto što će regulirati tržište. Kad počne potražnja biti dovoljno velika, onda će past cijena. Mislim, to je normalno. Odnosno, prvo će potražnja postati veća, pa će onda se proizvoditi toga više i onda će, mislim, padati cijene. Ne? Jer ne možeš opteretiti državu subvencijama za svoj privatni auto. To je sve lijepo. Ali to sve opet mi plaćamo. Da. Znaš, ako ja sam recimo protivnik toga, to će svaki ne možeš svakog zadovoljiti, to je meni jasno. Znači, ja jesam za kupiti električni auto, recimo, ne? Ali ti, recimo, si kontra, potpuno te to ne zanima, ali ruku na srce, kroz subvenciju koja se meni daje, ti zapravo financiraš moj auto. Jednim vrlo malim postotkom, ali kroz poreze... To je istina, ali recimo kod nas se to subvencionira, na primjer ove subvencije koje daje Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Taj novac dolazi upravo iz ovih jedinica, emisijskih jedinica koje sam spomenula. Dakle, da mi imamo poslovne subjekte, imamo industriju koja emitira. Taj novac koji oni plaćaju zbog toga što emitiraju ide u određeni evropski, ajmo reći, pool. I od toga Republika Hrvatska dobiva određeni dio, dakle, razmjeran s ovim koliko mi emitiramo. Iz toga novca se subvencioniraju, odnosno idu programi i projekti koji su vezani uz tu modernizaciju, odnosno uz taj postupni prelazak na održive izvore energije, odnosno sve što je vezano uz održivi način života. Znači, to ima nekog smisla. Upravo to da oni koji onečišćuju plaćaju za to da bi društvo i gospodarstvo i sve skupa postalo čišće. A jel se te subjekte može natjerati da zagađuju manje, ne da plaćaju više? Kako misliš natjerati? Pa mislim, jel postoji mogućnost da...
Postoji mogućnost da zagađuju manje. Postoji mogućnost da se moderniziraju. Da, postoji mogućnost da uvode nova tehnička rješenja, da zagađuju sve manje. I za to imamo novac koji isto tako dolazi iz fondova Europske unije, koje ulažemo u to da si oni zapravo svoju proizvodnju učine čišćom, odnosno manje emisijskom, odnosno manje da zagađuju. Kad se vratimo na jednog malog mene, kao predstavnika građana Republike Hrvatske, i onda si razmišljam, mislim da premalo znamo o tome kako funkcionira baterija, o kojoj danas govorimo kao novom gorivu. Ne da palimo baterije za one koji me nisu razumjeli. Baterija i tehnologija napreduje. Ja bih volio da puno više napreduje, da Elon Musk ne šalje na Mars, jer ne bomo živjeli na Marsu, to je mine. Imamo samo jednu zemlju o kojoj se moramo brinuti, pa mi je Elon Musk malo deplasiran. Koncentriraj se na uloži, siguran sam da ćeš zaraditi, uloži u nešto održivo ovdje, ne na Marsu. I sad, to znam, ja gledam to kroz prizmu običnog akumulatora u autu, ništa ne znam o autima. Odmah da to... Ni ne trudim se znati. Ali znam da taj akumulator ne mogu odložiti bilo gdje. Ne mogu ga odložiti bilo gdje. Kako ćemo odlagati te baterije? Pa ja mogu reći da ćemo naći način, odnosno da već se iznalaze načini za to. Upravo to što si rekao, dakle, tehnologija napreduje i znamo da ćemo imati načine kako se pobrinuti za to. Ovo vezano uz Muska, odnosno općenito uz svemirsku tehnologiju, tu si dijelom u pravu. Siguran sam, da sam puno u krivu. Ali dijelom nisi, zato što je jako puno svemirske tehnologije, odnosno istraživanja vezana u svemir, pomoglo za razvoj tehnologije i primjenu u biti je našlo ovdje na zemlji. Tako da slažem se da ti nekakvi turistički svemirski letovi i tak dalje, to su da iskoristim tu ružnu riječ, perverzija, koje mislim da su stvarno nepotrebne, ali sam razvoj tehnologije sigurno ima smisla, to 100%. Mi recimo imamo, dakle, jedan od najvažnijih, ako ne i najvažniji dokument kojim trenutno raspolažemo se zove niskougljična strategija, odnosno strategija niskougljičnog razvoja Republike Hrvatske do 2030. s pogledom na 2050. Znači, to su upravo te 2 godine koje su nam sad ključne na koje se koncentriramo. To je dokument koji je donesen prošlo ljeto i u njemu zapravo piše kako bi Hrvatska trebala postupno prelaziti kojim mjerama, kojim aktivnostima u svim ovim sektorima koje sam spomenula, resorima, da bismo išli prema smanjenju stakleničkih plinova i u konačnici prema neutralnosti 2050. godine. U njemu, između ostalog, recimo piše da mi vidimo da sa trenutačnim mjerama koje možemo i to koje će biti relativno isto tako i skupe i bolne, smanjiti emisije do 2050. godine, proračunali smo, na otprilike 89%. Za 89%, pardon. Mm-hmm. Ostaje 11% koje ne možemo smanjiti, jer jednostavno nemoguće. U konačnici i mi izdišemo CO2, prema tome negdje od nekud ćemo uvijek imati CO2 koji ne možemo svesti na nulu, jer ne možemo prestati disati. Ali taj dio ćemo se onda pobrinuti sa nekakvim, to je ono što zovemo odljevima CO2. Ne? Mislim, znamo da drveće upija CO2, recimo, to je jedan od najintuitivnijih nam odljeva. Ponor, tak ih zovemo, recimo. Engleski termin je sink. Okay. Dakle, jedan dio naravno su šume i druga vegetacija, a jedan dio su ti takozvani tehnološki odljevi, ne? Recimo, postoje sad već i razvijeni, a i razvijaju se još tehnološki načini kako se recimo izuzima CO2 iz nekog procesa i posprema se duboko u zemlju i tamo u zemlji se pretvara u tekuću tvar i ostaje u zemlji vječno. Znači, postoje ti načini kako će tehnologija jedan dio toga riješiti, ne?
A u jednom segmentu, i to piše, riješit će tehnologije za koje još uvijek ne znamo da postoje. Kužiš što hoću reći, kužiš u kojem smjeru idem. Znači, jednostavno se tehnologija toliko brzo razvija da mi danas zaista znamo i možemo sa sigurnošću reći, napisati u dokument da vjerujemo i znamo da će neka rješenja se iznaći od danas do 2050. godine koja će voditi upravo u tom smjeru. A to je između ostalog i zato što sad stvarno svi znanstvenici koji se bave ovom temom se bave upravo takvim stvarima. Dakle, to je isto kao i kako se svi čude kako smo u par mjeseci proizveli cjepivo protiv, vraćam se opet na tu pandemiju, ne? Kak smo sad razvijali neka cjepiva desetljećima, a sad smo ovo proizveli u par mjeseci? Pa tak, zato što se svaki znanstvenik tada počeo time baviti, svaki laboratorij je radio na tome, svi smo udružili snage i svi smo u to usmjerili i financijska sredstva i rad. Tako isto je i sa tranzicijom. Ne? Znamo točno što moramo napraviti, moramo taj CO2 i ne samo CO2, ali sve preko CO2 naravno računamo i govorimo, pospremiti negdje, da više nije u zraku. Ne? I svi koji imaju tehnologiju i koji znaju raditi te stvari, sad gledaju i rade u tom smjeru. Malo te zavidim, jer si bila u Škotskoj. Ali Škotske vidjela nisam. Ne zato da budem na konferenciji, koja je izuzetno bila bitna, nego zato što ja hoću ići u Škotsku, ali to nikog tu nije briga, znam. Svejedno sam rekao. Ti si tamo bila kao dio delegacije. To je izuzetno bitno bilo. Kako stoji Hrvatska u tome svemu i što je ta konferencija, koji su neke njeni zaključci koji će se osjetiti i u Hrvatskoj u bližoj budućnosti, jer rekli smo ne možemo daleko jako gledati, razvija se i tehnologija. Pa prvo, nisam Škotske puno vidjela, zato je takva stvarno konferencija bila da je to jednostavno bilo praktički od jutra do mraka smo bili u tom kampusu u kojem se to održavalo, praktički u hangaru, ko kod nas recimo na Velesajmu u paviljonu, da si cijeli dan. Ne? Pogotovo u ovom drugom dijelu ministarskom. Na početku sam bila u visokoj delegaciji sa premijerom Plenkovićem, prva 2 dana kad je bio taj takozvani Leaders Summit, znači kad je otvarana konferencija i kad su zapravo bili predsjednici vlada i predsjednici država. Tada sam bila ta prva 2 dana, dakle, sa našim premijerom i njegovom visokom delegacijom. To je bilo recimo impresivno vidjeti, znači sve te ljude koje mislim, najveće face svjetske na jednoj hrpi, na jednom mjestu od i Attenborova u konačnici i Leonarda DiCapria i ne znam, ovih nekih sa strane, pa preko Bidena, Trudeau, Macrona i svih ostalih. I zapravo kad ti dobiješ taj jedan osjećaj da svi smo tu došli radi te jedne stvari i svi zapravo želimo to jedno te isto. Ne? To je stvarno jedna velika stvar, jedan veliki ta energija nevjerojatna. Onda sam se ja vratila malo kući 2-3 dana i onda sam opet išla na drugi tjedan kad je zapravo ministarski tjedan gdje su ministri raspravljali o stvarima koje se u tehničkom dijelu recimo nisu do kraja riješile. Tada onda ministri donose neke odluke i usmjeravaju cijeli postupak donošenja tih zajedničkih odluka u nekom smjeru gdje će svi biti zadovoljni. Tako da u tom drugom tjednu sam bila cijeli tjedan gore i to je bio tjedan kad smo stvarno bili od jutra do navečer. Kakva je uloga tu Hrvatske? Prije svega kao jednog malog dijela Europske unije. Mm-hmm. I tu zaista osjećaš koliki je zapravo, koliko je vrijedno i dobro za nas što smo dio Europske unije. Mm-hmm. Jer sami bi zaista bili premali i teško da bi išta mogli. A kao dio Europske unije stvarno se osjećaš kao onaj koji je tu neki veliki faktor i ko zaista je, ajmo reći, predvodnik svih tih procesa. Koliki je naš footprint u odnosu na... Hrvatski? Da, u odnosu na ostatak Europe. Evropski je recimo negdje između 8 i 9 kilotona.
tona CO2, dakle godišnji između 8 i 9, a hrvatski je 6 tona CO2. Znači, mi imamo negdje otprilike 23-24 tisuće milijuna tona CO2. Kad to podijeliš sa 4 milijuna Hrvata, sad znamo da nas je malo manje, ali otprilike računica tu negdje, znači to je 6. Mi nemamo veliki footprint kada uspoređuješ sa Europom, ali ne smanjujemo ga, još uvijek smo čisti, ali ne smanjujemo ga recimo tako brzo kao što ga smanjuju neke zemlje koje su imale i puno više, a sad smanjuju puno brže. Tako da možemo reći da smo čisti, možemo reći da naš ugljični otisak nije velik, ali vrlo brzo ćemo shvatiti da ne možemo živjeti od toga da kažemo da ne moramo mi ništa napraviti jer smo mi zeleni i dobro stojimo, jer u konačnici 2050. svi moramo doći na nulu. Pa sad neko brže, neko sporije, ali svi moramo doći na nulu. Ko prednjači? Nizozemci? Recimo, Švedska ima jako mali. Ima nekih zemalja koje recimo iznenađujuće. Na primjer, Rumunjska ima mali footprint. Malta ima mali footprint. Dobro, Malta je malo napala. Da. Rumunjska nije malo. Nije. Kinezi recimo imaju mali footprint. Njihov problem je što raste, što im footprint raste, jer oni su još u razvoju, jel? I njihov problem je naravno što ih ima puno, jel? Kinezi mi smo razvijeni. Da. Ali dobro, oni nekak imam osjećaj da pas, mir. Mi pričamo, odrasli pričaju. Za njih nekako, sad ću se ja referirati na pandemiju, za njih me nekako nije strah jer su reaktivni, ali brutalno reaktivni, pa su sagradili u 4 dana 2 bolnice i te fore, ne? Karikiram sad i predimenzioniram, ali lova je u pitanju. Opet se vraćamo na ono o čemu ti govoriš, iako bi vrlo rado da dolazi iz srca, iz pameti, ali za puno ljudi, ako nema financijske nekakvog značaja, kao da im nije dovoljno interesantno. Ne? Zato kažem, za Kineze imam osjećaj da će riješiti sve, samo da trgovina se nastavi jer im je bitna. Hoće, samo što ima recimo taj veliki problem kod njih je energetika. Oni, na primjer, jako veliki broj imaju, odnosno jako veliki udio svoje energije dobivaju iz ugljena. Okay. A to je recimo jedna od stvari, ovo što si me pitao, znači šta smo dokučili u tom Glasgowu, odnosno šta su nekakvi glavni ishodi Glasgowa. Jedan od njih je recimo i taj ugljen. Dakle, i veliki prijepor je bio oko toga jer je u jednom od dokumenata koji su kao, ajmo reći, rezultat Glasgowa je upisano da se ide prema postupnom smanjenju proizvodnje električne energije iz ugljena. Razvijeni svijet i Europa kao predvodnica toga i Velika Britanija koja je u principu, dakle, predsjedavajuća, odnosno predsjedatelj ovoga kopa bila, je stremila tome i htjela je da upišemo da ćemo prestati koristiti ugljen. I tu je bio veliki prijepor između zapadnog svijeta i Kine i Indije koje su inzistirale da još uvijek u dokumentu ne piše da ćemo prestati, nego da pišu da ćemo smanjiti. I pristali smo na to. To je ono zbog čega je Alok Sharma na kraju kopa... Ne možemo prestati tog trenutka, nego treba nam prelazni. Mislim, da, mi smo htjeli da zaista piše ono da će se to prestati, pa makar i postupno, jel? Ali smo na kraju kompromisno se dogovorili da ćemo smanjivati. Znači, njima je recimo to veliki problem. Kini i Indiji, na primjer. Zato što još uvijek imaju jako veliki udio proizvodnje iz ugljena. Oni će prelaziti na obnovljive izvore, ali puno sporije nego što to recimo može zapadni svijet. A tehnologija, apsolutno, mislim, tu je dapače opet jedna od velikih stvari koja se dogodila u Glasgowu je i taj sporazum između Amerike i Kine koje se u mnogo toga ne slažu, imaju jako puno stvari u kojima se ne mogu dogovoriti, ali tu su se recimo dogovorili da će zajednički razvijati tehnologiju koja će ići u ovom smjeru. Ne? Tako da sigurno je točno to što govoriš da će Kina svakako reagirati na to. Jel
ja sam generacija koja je odrasla na Star Trek filmovima. Ne znam koliko si ti ljubitelj toga bila. Manje je bitno sadržaj nego forma i ideja da smo ujedinjeni. Zaista bih volio da je ova konferencija, kao i sve prethodne prije toga, ide u tom smjeru, da zajednički rješavamo te probleme, da zajednički donosimo zaključke koji će biti na dobrobit svih. To je ta Star Trek ideja, ne? Da više nismo podijeljeni na ove i one. Naravno da će biti puno ljudi koji će držati da je okej da su malo neverni tome, da li će to opstati. Da li je to izvedivo? Mene više brinu oni koji kažu mi smo mali i mi jako malo tu doprinosimo, pa zašto bi se mi sad mijenjali kad oni tamo veliki, ili misle da ljudi da ne rade ništa, ili ne rade dovoljno. Ne? Zašto bi ja mali, koji onak imam mali footprint, koji onak sam beznačajan u cijeloj toj svjetskoj ekonomiji, koja je onda naravno za posljedicu ima emisije stakleničkih plinova. Zašto bi ja sad tu se trudio i mučio i mijenjao svoj način života koji sam jedva stekao, kad oni koji su zapravo krivi za to ne poduzimaju dovoljno. Ta percepcija je bila snažno prisutna dok je tamo sjedio Trump, recimo. Zato što je on zaista bio veliki protivnik klimatskih politika i vrlo je to glasno i jasno davao na znanje. Iako čak realno nije niti puno radio protiv toga. Ljudi misle kao sad dok je bio Trump te 4 godine nije Amerika ništa. Međutim, percepcija je zapravo dijelom kriva jer prvo Amerika je izašla formalno iz Pariškog sporazuma samo mjesec dana prije nego što je Trumpa zamijenio Biden. Zato što je on zatražio izlazak, odnosno objavio da izlazi iz Pariškog sporazuma, ali izlazak iz Pariškog sporazuma traje 2 godine. I onda dok je on zapravo formalno izašao, taman mu je istekao mandat. Tako da tu što se tiče te forme nije se puno toga štetnoga dogodilo. S druge strane, tu gdje nije radila država, radila je lokalna politika. Tako da su Amerikanci ipak išli u smjeru te održivosti, ali na lokalnoj razini, svugdje gdje su mogli, a da pritom nemaju problem sa državnim politikama. Tu je najveći problem bila percepcija. I ja razumijem da su ljudi onda mislili kao, a kaj sad ja tu jadan da se mučim, kad Amerika je najveći zagađivač, Trump tamo sjedi i neće poduzeti ništa i tvrdi da pače da su te klimatske promjene bez veze i da nisu istina. Ne? Tako da dijelom razumijem te ljude, ali s druge strane, opet kažem, jedino ako poduzmemo sve što možemo, ćemo uspjeti napraviti ono što trebamo napraviti za cijeli svijet i za svakoga od nas. Nastavno na to, kad bi te sad neko pitao, a to sam sad ja, evo, blago tebi, 5 stvari, evo da meni kažeš, koji ništa ne znam, koji ništa ne radi po tom pitanju, da mi kažeš 5 stvari koje bi započele tu promjenu u meni, da počnem sagledavati na neki jednostavan način. Ko zlatnom retriveru, da objašnjavaš. Koje bi to bilo 5? Misliš 5 postupaka koje trebaš 5 stvari koje bi predložila svakom da doma radi sam za sebe, da počne od nekud. Evo, reći ću ti to, ali ću ti prije toga reći nešto drugo, ako smijem. Dakle, imali smo jesenas jednu, u okviru ove, vjerujem isto tako da oni koji nas gledaju možda su i čuli za to, konferenciju o budućnosti Europe. Dakle, to je jedan projekt koji radi Europska unija, gdje pokušava čuti od građana Europske unije, prije svega mlađih građana, kako vide budućnost Europske unije, u svakom smislu. Države su dobile zadatke da propitaju svoju javnost o različitim temama i mi smo se odlučili u ministarstvu da napravimo jedan niz panela koji je završio jednom velikom konferencijom
Dakle, da propitamo kako otprilike, dakle, određeni segmenti naše javnosti i našeg gospodarstva, društva i tako dalje, gledaju na taj, dakle, niskougljičnu tranziciju, odnosno na prelazak u manje invazivan način života, u održivi način života. Pa smo propitkivali mlade, medije, sindikate, jer vjerovali ili ne, sindikati igraju ozbiljnu ulogu u poslovnim procesima, poslovnu zajednicu, znanstvenike, obrazovni sektor koji je izrazito bitan u cijelom ovom procesu, a nismo ga se dotakli uopće, recimo, vidiš, u ovih koliko već razgovaramo. Bring it on. Dakle, edukacija je tu stvarno jako važna. Dakle, pitali smo te nekakve segmente, ajmo reći, društva. Dakle, imali smo panele gdje su ljudi iz tog resora razgovarali o toj temi, kako vide svoju ulogu u procesu. I onda smo ih na kraju stavili u jedan zajednički panel gdje su međusobno razgovarali o tome. Uz to smo paralelno napravili anketu gdje smo široku javnost i sve koji su vezani uz te određene segmente zamolili da ispune anketu. I dobili smo jako puno lijepih odgovora. Jedno od pitanja je bilo koga smatrate odgovornim za rješavanje klimatske krize. Dakle, ne za to što je klimatska kriza nastala, nego koga smatrate odgovornim za rješavanje, to je važno. Okay. I ponudili smo neka rješenja, Europu, Vladu Republike Hrvatske i tako dalje. I čovjek bi rekao da će svi odgovoriti da je Vlada odgovorna. Međutim, ne. Najveći broj odgovora je bio svatko je od nas odgovoran. Što je mene i nas u ministarstvu jako razveselilo. To je super odgovor. Da, znači dobili smo iz jednog velikog uzorka građana taj odgovor zapravo da prevladavao je odgovor svi smo mi odgovorni. I to je recimo jedan dobar početni korak prema rješavanju. Druga onda je naravno Vlada Republike Hrvatske, pa Evropska vlada, odnosno dakle Evropska unija i tako dalje, što je i za očekivati i meni fajn. Okay. Ali velim, ovo me baš razveselilo i nekako sam dobila još taj neki dodatni push optimizma da smo na dobrom tragu i da smo na dobrom putu. Sad kako? To je mislim, građani još uvijek ne znaju kako, jer opet na jedno od pitanja smo pitali ovo što sam bila spomenula malo prije, kako utječete, pa je to smeće glavno ono što ljudi misle da rade nešto dobro za klimu ako se brinu za svoje smeće, odnosno za svoj otpad. Ne? A to je samo jedan od segmenata toga. A sad šta bi ja rekla kako, dakle svatko od nas koji se smatra odgovornim i koji želi nešto poduzeti bi mogao poduzeti. Ja ne volim, kad mene ljudi pitaju, ja obično nisam isključiva, ja nikome ne kažem da nešto prestane raditi. Jer mislim da ako ljude silimo da nešto moraju prestati, automatski će reći ja to ne mogu. Ko moje dijete koje je reklo, imala je, nemam pojma koliko, 7-8 godina, kad mi je rekla, znaš mama, meni to vegetarijanstvo skroz ok, ja mislim da to bi čak i mogla, ali bi mi falio pršut. Kužiš, znači, ne možeš ljudima oduzeti sve. Moraš pršut ostaviti. Tako da, tak bi ja nekak išla u svim segmentima našeg svakodnevnog života, pa bi rekla, pokušajte što je više moguće. Ne koristiti svoj automobil ako ne morate. Ako je lijepo vrijeme, ako možete prošetati, ako možete iskoristiti javni prijevoz, ako možete sjesti na bicikl, učinite to. Ako baš ne možete, ok, odite s autom, ali trudite se da to radite manje. Ili izaberite 1 ili 2 ili 3 dana u tjednu kad ćete ići javnim prijevozom, kakav god on bio. Ako će se više ljudi koristiti javnim prijevozom, učinit ćemo i njega da bude održiviji nego što je sada. Imam carpool. Carpool je recimo odličan. U firmi recimo carpoolovi sve više i više toga ima i super to funkcionira. Tako da recimo evo u tom segmentu prometa koje mene jako žulja jer stvarno su naše emisije iz prometa jako velike. Je li to naš... Pardon što te najveći prekidamo, pojedinačni je sektor. Mislim, kad gledaš... Promet. Da, prometnom. I ne samo kod nas, nego i u Europi, ali i kod nas u Hrvatskoj. Okay. Dakle, prilično velike su emisije iz prometa. Mi se sad trudimo, recimo, da idemo u to da usmjeravamo novce što je više moguće u alternativni prijevoz. To više nije samo električni, bit će vrlo brzo i prijevoz na vodik. Veselimo se i tom vodiku koji pomalo ulazi, koji će isto tako biti jedna nova tehnologija koja je super, koja je čak još i održivija u smislu jedna marka, sad da ne reklamiram, nije mojeg auta, najavljuje do 23. japanska jedna 23. ili 25. na tržištu auti s vodikom.
Mi bi u svakom slučaju išli u to vrlo brzo. I ne samo cestovni promet, nego će tu ići sigurno i željeznica, u dijelom električni, dijelom vodik, pomorski promet. Ima tu stvarno rješenja sad već, evo, razvijaju se. Ja znam isto tako za jednu marku koju isto neću sad reklamirati, koja razvija tegljeće kamione. Dakle, ne samo ova laka vozila, nego već i teška vozila se razvijaju da mogu ići na te alternativne načine, na alternativna goriva. Tako da stvarno to super brzo napreduje. Jesu li oni, opet i malo, jel su oni stvarno, kad je riječ o emisiji, kad je riječ tih loših plinova, jer ima i dobrih, što je sa ostalim? Kritičari toga kažu obično da postoji kvaka 22, da ne proizvodi toliko CO2, nego proizvodi nešto drugo. Trebaš imati više maziva, trebaš imati više ulja, što... Naći ćemo načine da i to i razvrstavamo i zbrinjavamo. I, mislim, to je... Toliko je benefita od ovoga da stvarno, mislim, su te negativne stavke zanemarive. Recimo, kod nas je jako veliki problem zagađenje zraka, recimo. Jako veliki, mislim, nije jako veliki, ali povremeno se pojave, znaš i sam, napisi po novinama. Zagreb je, nemam pojma, drugi najzagađeniji grad u svijetu, jer je neko na nekom portalu ubrao neku tablicu u kojoj je u nekoj sekundi Zagreb prešao neki threshold, prag, pa je to postalo vijest i tak dalje, ali činjenica je da povremeno imamo, pogotovo u zimskim mjesecima, kad je anticiklona, kad je magla, imamo zagađenje zraka, recimo. Prelazak na alternativna goriva prometa će riješiti problem zagađenja zraka. Mislim, 1 na 1, sve jasno, ne? Zato što više nećemo imati ispušnih plinova, nećemo imati dušikovih oksida, nećemo imati sumpor oksida i tak dalje. I riješit ćemo se i zagađenja zraka. Znači, sa rješavanjem problema zagađenja zraka riješit ćemo hrpetinu zdravstvenih problema koje sad imamo. I prehrambenih, koji opet utječu na zdravstveno. Tako da, mislim, toliki su benefiti da je to u ovom trenutku uopće čovjek teško pojmi. Misli da je to samo rješenje, obnovljivi izvor energije, ali nije, ne? Nego rješavamo cijeli niz problema s kojima trenutačno živimo. Ima smisla, znači rekli smo, potpuno se slažemo da treba reciklirati, ajmo reći reciklirati, smanjiti u startu otpad. Tako, to je ovo što si dobro rekao i slažem se. To smanjenje količine otpada je jako velika stvar. Mi smo sad imali recimo objavu, jako su lijepo reagirali mediji na to, izračunali su naši kolege iz Zavoda za zaštitu okoliša koliko imamo otpada od hrane, recimo to su strašne brojke koliko je otpada od hrane. Samo nekakvim malo boljim promišljanjem toga koliko namirnica kupiti, kada ih kupiti i kako, kojim nekim tempom trošiti ono što imamo u kući, a da ne stvaramo toliko otpada od hrane, je recimo jedan jako dobar put prema održivosti. Moram se samo malo nadovezati. Dakle, od kad recikliram, a činim to 10 godina sigurno. Od prije kanti sigurno, da. Ajmo reći tak nekak. Zastrašujuće koliko imam malo ostalog otpada. Znači, ja jednu malu kantu, evo Maja mi je svjedok, mjesec dana ne napunim. Dunja, mjesec dana ovakvu malu kantu, neću reći gdje sam ju kupio. Ali na tjednoj bazi bacam punu vreću plastike. Baš sam to htjela reći, da. Čak ne toliko papira. I čak ne toliko, više ni ne koristim one smeđe vrećice za Mislim, koristim ih kad moram prebaciti da bacim u smeće. Ali ja ni to ne mogu napuniti da mi se ne raspadne vrećica. Jer ona fakat je bio razgradiva. Što je super, ali raspadne mi se na stubištu. Prebrzo je razgradiva. Tako da direktno stavljam u kantu i onda kad iznosim, onda to prenašam.
Zastrašujuće koliko ambalaže... To sam baš ja htjela reći, da. Koji pazim, zastrašujuće. Opet koliko plastike uspijem, metala, stakla je relativno malo. To ti je recimo jedan od koliko smo rekli 5, ajde nabrojat ćemo ih, ne znam di smo stali, ali sigurno meni je isto bio najveći šok zapravo kad sam vidjela koliko imam tog ambalažnog, zovemo ga plastični, ali zapravo je ambalažni otpad, dakle plastika i metal. Meni to recimo zastrašujuće, ta količina. Meni se te vreće, ja ne punim u one žute vreće jer su mi one premale, koje nam daje grad Zagreb, nego punim svoju vreću, veću koju onda nosim u kontejner, u ove kontejnere, u otoke koji su po gradu ili u reciklažno dvorište. Meni je recimo to grozno i mislim da je to isto jedan korak recimo koji mi kao svjesni kupci, osviješteni kupci možemo na neki način pomoći da toga ima manje, da jednostavno pokušamo kupovati kad god možemo stvari koje su u rinfuzi, a ne ove koje su već pakirane. Recimo, u jednom društvu sam bila isto, razgovarali smo o ovoj temi. Ja ne mogu nigdje doći u društva da ne razgovaramo o ovim stvarima. Mislim, neki opušteni razgovor o muzici, filmovima i tako, uvijek dođemo na neke ovakvo. Tak je neko rekao isto, recimo, pasta za zube. Mislim, zakaj pasta za zube mora biti još u kartonskoj kutiji pakirana? Da. Mislim, pa kaj nije dovoljan ona ambalaža u kojoj je pakirana. Da. I taj tvoj krastavac i ima hrpa takvih stvari koje su nepotrebno pakirane u dve ambalaže. Plus recimo ovaj trik koji rade trgovci, ne jedan, pa neću izuzeti jednoga i pucat po jednom, nego svi, a to je da povećavaju ambalažu, a smanjuju količinu namirnice unutra. Recimo, ne znam, pahuljice kad kupiš, takve neke stvari. Mislim, kad pogledaš koliko je unutra praznog prostora, to je zastrašujuće. A to je prvo puno veća količina samog otpada. Lijekovi, tako je. Dakle, puno veća količina samog otpada plus ugljični otisak koji dobiješ od transporta. Jer puno veća količina bi stala... nečega se transportira, da, zato što mu je velika ambalaža. I ti umjesto jednog kamiona trebaš 2 kamiona da bi to prevezla. 2 kamiona duplo više emitiraju CO2 nego jedan kamion. Znači, ta ambalaža je strahota. A sad povlačim na Kilijana Jorneta. Sad pazi ovo. Koji govori da jako se zauzima za očuvanje zemlje, što je divno i krasno i vjerujem da je iskreno. Volim čovjeka unatoč tome što je odustao od jedne marke. Ali danas propagira da manje putujemo, da manje idemo avionima. Istovremeno, sve ovo što on danas je, može zahvaliti upravo putovanjima na sve te utrke po cijelom svijetu. Na sva svoja planinarenja i trčenja po svim tim brdima do kojih moraš doći. To je ko neki oksimoron. Mi zapravo ko da idemo u rikverc, iako imamo tehnologiju. Danas smo komotni. Mi bi zapravo sebi trebali izbaciti komociju da nazovemo i kažemo halo, neću sada reći neku dostavnu tvrtku, dostavi mi to i to, umjesto da odemo ujutro, prošećemo psa do placa, kupimo te stvari i zapravo smo se i kretali, bili smo u nekakvoj fizičkoj aktivnosti. Još smo se porazgovarali malo s ljudima, kumicama. Družili smo se sa psom, socijalizirali smo se. Zapravo postoje ogromni benefiti od tog zapravo koraka unazad na neki način. Kao da smo s jedne strane previše otišli komocijom napred. Izgubili smo onu ljudskost koju smo imali prije. Tehnologija je otišla jako napred, ali kao da ju krivo koristimo. Je, to je točno. Mislim, vratit ću se na ovo što si rekao za putovanje avionima i tak dalje. Opet, to je kao i onaj pršut. Nećemo oduzeti ljudima sve. Jasno mi je. Samo ćemo malo više promišljati, pazit ćemo šta radimo i radit ćemo to pametnije. A tamo gdje ne možemo, tamo ćemo naći načine da to kompenziramo. Zato postoje recimo i te kompenzacije emisija. Ne znam da li
sigurna sam da je netko primijetio, postoji jedna tvrtka, taksi tvrtka kojom se možete voziti, ja se njome vozim. Na kraju vožnje vam piše dolje ova vaša vožnja je ugljično neutralna. Ona naravno nije bila ugljično neutralna u svojoj biti jer je mene vozio najnormalniji auto na fosilno gorivo kao i skoro svaki drugi na cesti. Aha, međutim, oni su tako je, novac koji je stavljen u fondove nekakve. Stavljaju u fondove za nekakav ulaganje u nekakvu, ono što sam rekla, ili modernizaciju nečega ili ne znam, sadnju drveća ili neki drugi način kako možemo izuzimati taj CO2 iz svakodnevnog tog emisijskog procesa. Znači, postoji taj način kompenzacije. Sad, kompenzacija u Hrvatskom možda malo onak ima neki prizvuk. Mi smo se i time, recimo, bavili u ministarstvu kad smo razgovarali o tim kompenzacijskim metodama. Da li kompenzacija građanima će zvučati kao nekakvo izmotavanje. Znaš, ja sad radim svoj business as usual, a tamo kao nešto plaćam pa sam si kao sad na nuli, ne? Ali zapravo ne bi trebala ona imati taj pežorativni neki način shvaćanja, nego bi trebala biti jedan od normalnih načina prebijanja tih svojih troškova, recimo. Mislim, jer nemam pojma. Evo, gledaj, na primjer, mi smo sad išli u taj Glasgow. Ja sam išla sa premijerom Plenkovićem, njegovom delegacijom u vladinom avionu Republike Hrvatske. Tamo je jedna od stvari koje su ljudi primijetili je bila to, gle, sad je tu 120 čelnika država i vlada došlo sa 120 svojih privatnih aviona. Pa kakva je to onda klimatska konferencija na kojoj su svi oni došli vlastitim avionima? Dakle, svaki od tih aviona je platio svoje emisijske jedinice, odnosno velika većina onih koji su osviješteni, a to su primjerice ovi naši evropski i tak dalje. Znači, postoje načini kako se to može kompenzirati. I sigurno da to je jedan dobar put. Naravno da ćemo u nekom trenutku imati avion koji će vjerojatno prije ili kasnije početi letiti na alternativno gorivo. Ili će sad sa razvojem tehnologije prvo voziti na goriva koja su sve manje i manje imaju sve manje i manje CO2, a u konačnici će onda biti alternativna. Ne? Znači, nekako opet vraćamo se na tranziciju, taj proces mora ići postupno i nalazit ćemo načine da to... ide u skladu i s tehnologijom. I sa mogućnostima u konačnici koje u tom trenutku imamo. Ne? Tako da, to kažem, nećemo prestati ništa od toga raditi što smo do sada radili, jer u konačnici i razvoj nas je doveo tu gdje sad jesmo, ne? I puno benefita imamo od toga gdje jesmo, ali trebamo istovremeno imati na umu da moramo neke svoje loše navike ili loše postupke smanjivati, ukinuti ili kompenzirati. Rekla si na početku da svako danas ima aplikaciju na telefonu. Ja ih imam 2. Jedna je, to nije reklama, IR, kako se zove, ona norveška. Norvežanin ga zove. Da. Što svaki pošteni trkač ili biciklist valjda mora imati, nemam pojma. Tak su meni rekli. Sad, ne reklamiram ih. Svojevremeno, prije ove pandemije, barem mi se tako čini, to je moj osobni stav, ali nekako u razgovoru s drugim trkačima, čini se kao da nisu precizni više. Sad, ne ulazim u chemtrails, nekakve zavjere ili nešto slično, jer ne podupirem globalne zavjere. Jednak mi sad razuvjeriš nešto. Ali, sad, zašto moje pitanje? Ko da su 2 različite stvari. Gledam, imam The Weather Channel i IR, kak se već zove. I onak gledam, je li ovo moguće? Tu će padat snijeg, tu će sijat sunce, ali oprečno. Tu će biti -2, tu će biti +5. A trebam ići na put, ne? I moram odabrati, ili idem na planinu ili nešto. Da li je smanjeni broj letova utjecao na te algoritme, jer pretpostavljam da avioni imaju određene mjerne sustave koji odašilju podatke svim. Je li se to dogodilo? Je, to se dogodilo. Pisala sam o tome čak jedan, kaj je to bilo, tekst, kolumna, tekst.
početkom pandemije zapravo, već tamo na proljeće prošle godine, kad se to stvarno počelo intenzivno događati, ali tad je bilo ono, kad je bio lockdown, onda niš nije letilo, baš ono uopće nije letilo. Sad leti, ali smanjenim kapacitetom. Tad je, kad je ono, baš su ukinuli letovi, tad se to jako dobro vidjelo, da su nam prognoze podivljale. Mislim, to dobro si primijetio, dakle, uz sve podatke koje imamo, a s obzirom da tehnologija napreduje, imamo sve više i više podataka, prognoze su postale u dobroj mjeri dovoljno točne da mogu pokriti svakodnevne potrebe svakog od nas. Ali trkači su zahtjevnija populacija. Naravno. To kužiš, koje tenisice ćeš obući za maksimum. Da, između ostalog. Da, i koliko slojeva na sebe. Mislim, ne ti biti prevruće. Ako je 2 stupnja, onda nemam rukavice, ako je 1, već nosim rukavice. Da, je, definitivno. Mislim, najbolje se zapravo vidio taj napredak prognoza tih o kojima sad razgovaramo, a to su računalne prognoze, znači ove koje ti dobiješ direktno iz računskog modela, koje ti ne interpretira čovjek. Čovjek uvijek kad interpretira, onda će pogledat puno izračuna, puno modela, znam otprilike u kojoj situaciji koji reagira bolje, gledam jednu širu sliku, nikad ne gledam samo jednu točku, jer ona može biti malo kriva, pa već dobiješ drugačiju sliku i tako dalje. Znači, te koje dobivamo u aplikacije svoje su čisti kompjuterski izračun i svaki put kad model izračuna iznova ti dobiješ nove rezultate. Zato ti recimo svakih 6 sati ili svakih 12 sati može totalno oprešno nešto pokazati. Ujutro i na večer. A mi gledamo, mislim, obično to zovemo ansambli, odnosno gledamo neki srednji tok, srednje stanje, proučavamo više toga, pa otprilike sa nekakvom vjerojatnošću procjenjujemo. Najveći, dakle, skok se dogodio kad su stvarno satelitska mjerenja ušla u te kompjuterske modele za izračun prognoze vremena, jer su pokazala da zapravo su se, zanimljivo je to gledati te krivulje, kako su se spojile za južnu hemisferu i za sjevernu hemisferu. Južna hemisfera je puno više mora, ima puno više vode, a sjeverna ima puno više kopna. Ne? I kopnena mjerenja koja su prije bila konvencionalna, jedina, su uvijek bila preciznija. Ne? I ono što si računao za sjevernu hemisferu ti uvijek bilo preciznije i bolje, nego tu di imaš puno rjeđa mjerenja. Ne? Logično je. Sad imaš pokriveno. A sad imaš pokriveno sve zato što satelit jednako sagledava cijeli globus, odnosno puno tih satelita koje imamo oko globusa. I sad su se zapravo točnosti, ajmo reći, odnosno vjerojatnosti s kojom određeni model za određenu točku na zemlji izračunava prognozu, izjednačile za sjevernu i južnu hemisferu. To pokazuje koliko je satelitsko mjerenje, koliko je satelitski podatak vrijedan i važan. Plus ta avionska, jer avioni opet lete jednako dolje nad morem, nad oceanima, kao što lete nad kopnom. Tako da one imaju svoju određenu težinu i sigurno da u velikoj mjeri doprinose. Ja bi još mogao satima, ali ajmo još Izgubili smo i posljednjeg gledatelja, jel? A ne. Vidi kak je dobro. Dunja, za kraj. Ti si u jednom svojem TEDx govoru spomenula jednu stvar da tvoj posao koji put djeluje kao borba s vjetrenjačama. Ali meni to odiše onako jednom pozitivom i teško mi je reći da je uzaludno, baš suprotno. To govori o tvojoj energiji da želiš stvoriti, da želiš biti dio tih promjena, da želiš utjecati. Jel moguće? Znam da ima ups and downs, da ima gore dolje. Jel nekako vjeruješ da je to manje borba s vjetrenjačama, a više svjetlost? Sad je to borba za vjetrenjače. Sad je borba za vjetrenjače. Odlično, odlično. Što će nam prvo nestati? A gle, teško je reći šta će nam prvo nestati. Pitaju me zapravo to dosta često i nikad ne znam kaj bi odgovorio. Morat ću pronaći neki univerzalni odgovor na to pitanje.
Jedan tekst koji sam pisala je bio vezan upravo uz hranu, dakle uz namirnice koje su na rubu nekakvog nestajanja, izumiranja. Pa sam spomenula Nutellu. To je isto članak koji je bio jako dobro šeran po društvenim mrežama, jer ta Nutella valjda ljudima onak je... Čak sam i uvrstila to u jedan... Da, vidiš kako si ti dobro odreagirao. Ljudi obično misle, prvo kad se kaže Nutella, onda pomisle na ovo palmino ulje i tak dalje. Dakle, ovaj posljedicu, problem sa deforestacijom i sa palminim uljem. Međutim, ne, zaista je i palmino ulje, ali veći problem su lješnjaci. Da. Dobro, palmino ulje nije najbitnije. Dobro, sad već postoje održivo palmino ulje i recimo i Ferrero se, sad sam, vidiš, spomenula tvrtku, ali ako su napravili nešto dobro, onda... Da. Dakle, koriste sad već to održivo palmino ulje i to je sad već opet kako, znači, jedan veliki proizvođač, jedna velika tvrtka reagira. To je ono što ljudi možda recimo ne znaju. Da kažu, kaj ću se ja sad truditi, tak oni tam, ne znam, zagađivači i dalje zagađuju. Ne, ali mislim, oni su shvatili da im posao ovisi o tome, da im zarada, profit, preživljavanje ovisi o tome i potrudili su se i našli su rješenje. I sad imaju održivo palmino ulje, više ne koriste dječji rad za to, više ne sjeku šume da bi posadili plantaže palmi i tak dalje. Znači, reagira. Svijet sigurno reagira. Poslovni svijet pogotovo reagira. Ne? Pa ja mislim da ne mislim da imamo šanse, ne bi bila tu gdje jesam. Uhvatila u koštac s tim. Da. Ne znam šta će mi Zoran Tomić reći iz Greenpeace-a jednom kad dođe. Zoran Tomić će kritizirati ono što radi vlada i u konačnici onda i ono što radim ja, ali njima je to posao. Ja Zorana volim, mi se dobro znamo. Njima je posao da nas kritiziraju i da nas guraju naprijed i to je zapravo i skroz u redu. Da civilno društvo radi to što radi na način na koji radi i to je nama nekakav dodatni push da idemo u dobrom smjeru i da budemo još bolji nego što jesmo. Ako te samo netko tapka po leđima i po ramenu i govori da radiš super, onda vrlo vjerojatno izgubiš objektivnost i uljuljaš se. Tako da ja nisam protiv kritičara, a imam ih. Tako da vjerujem da svatko ima neku svoju ulogu. Ja ti se zahvaljujem na ova 2 prekrasna sata. Dragi ljudi, pratite Dunju i dalje, ne kao ono na što ste navikli, nego kao puno više. Stavit ćemo njen rad pod povećalo s zadovoljstvom, jer fakat je energija vidljiva. Ja se nadam da ćemo svi zajedno nekako to sudjelovati u tome što nam slijedi iz ovog dijela zakonskog, kojeg ćemo vidjeti, ako već nismo vidjeli. I želim ti ogroman uspjeh za dobrobit svih nas. Fakat ono najiskrenije i hvala kad si došla kad se nismo vidjeli 100 godina. Hvala ti puno, bilo mi je super ugodno. Malo me brine što je pas zaspao, da smo bili malo dosadni, ali... Pusti, dobro je, nemoj zazivati. Hvala ti. I hvala ti na svim lijepim riječima i ja ću se truditi da ne iznevjerim tvoje povjerenje i povjerenje svih onih koji računaju na nas. Uopće se ne bojim. Dunja, još jednom hvala. Hvala ljudi koji ste gledali ili koji ćete tek gledati. Hvala Zvonko, hvala Bonk, hvala Ante Gelo koji danas nisi ovdje. Ja se nadam da sam sve pritisnuo što sam trebao pritisnuti i da se ovo snima i da mikrofoni rade. I hvala tebi koji ćeš to uređivati. Hvala Maja što snimaš i što me trpiš. Hvala Dana što nisi zrušila sve ovdje. Hvala ljudi što pratite podcast bez pauze. Bye bye!